Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi gosti, dobar vam dan i dobro nam došli. Gentile signori e signori, egregi ospiti, buongiorno e benvenuti. Ovaj današnji susret, panel rasprava na temu značaja poljoprivrede za razvoj Istarske županije, jedan je od niza sadržaja kojima će se tijekom rujna, listopada i studenog ove godine obilježiti 30 godina od osnutka Istarske županije kao jedinice regionalne samouprave u Republici Hrvatskoj. L'incontro odierno, il dibattito sul tema l'importanza dell'agricoltura per lo sviluppo della regione istriana, fa parte di una serie di eventi che durante nei mesi di settembre, ottobre e novembre segneranno il 30° anniversario della fondazione della regione istriana come unità di autogoverno regionale nella Repubblica di Croazia. Uporedo s time, bogatim programom u režiji Istarske županije i nekolicine partnera, obilježava se i 80 godina od donošenja povijesnih rujanskih odluka o sjedinjenju Istre s maticom zemljom Hrvatskom. Program obilježavanja sastojat će se od simboličnih 30 manjih programa, odnosno manifestacija. Biće među ostalim organizirani i paneli, poput ovog današnjeg, koji će se održavati u svim gradovima Istarske županije s raznim temama. Od poljoprivrede, zdravstva, gospodarstva, preko obrazovanja, kulture te manjinskih zajednica, sve do EU fondova i održivoga razvoja. Sve naravno iz perspektive koja u prvi plan stavlja našu županiju, a u kontekstu njezinih proteklih 30 godina, aktualnog trenutka i vremena koje tek dolazi sa svim svojim izazovima i prilikama. Biće tu naravno i drugih sadržaja u svim osnovnim i srednjim školama u Istri. Organizirat će se primjerice na dan 25. rujna prigodni prvi nastavni sat na kojem će se pažnja posvetiti ovim dvijema važnim obljetnicama. Biće tu i niz drugih kulturnih, zabavnih, stručnih, znanstvenih, protokolarnih i drugih javnih događanja i projekata koji će uključiti najširi krug različitih profila žitelja naše županije. Što se pak spomenutih prigodnih tematskih panela tiče, ovaj današnji na temu značaja poljoprivrede za razvoj Istarske županije, koji se održava ovdje u Vodnjanu, prvi je u nizu. Uslijedit će potom paneli na temu turizma u Umagu, o zdravstvu će se govoriti u Buzetu, o gospodarstvu u Labinu. Buje će biti domaćinom panela o manjinskim zajednicama. U Poreću će tema biti EU projekti, u Pazinu obrazovanje, u Rovinju održivi razvoj, Pula će se baviti kulturom, a Novigrad će kao posljednji ugostiti susret, svojevrsni talk show, na kojem će gosti biti dosadašnji i aktualni istarski župan. Per quanto riguarda i panel tematici, quello di oggi che si svolge qui a Dignano sul tema dell'importanza dell'agricoltura per lo sviluppo della regione istriana, è il primo di una serie. Seguirà il panel sul turismo a Umago, a Pinguente si parlerà di sanità, a Albona di economia, a Buie di minoranze nazionali, a Parenzola tema saranno progetti europei, a Pisino l'istruzione, a Rovigno il sviluppo sostenibile, a Pola si parlerà di cultura e infine Cittanova ospiterà un incontro dove gli ospiti saranno gli presidenti precedenti e quello attuale della regione istriana. Prima di cominciare con il nostro panel, il nostro dibattito odierno, permettetemi di ringraziare ai nostri padroni di casa per la loro accoglienza e di salutare in particolar modo alcuni dei nostri ospiti. Un saluto particolare al sindaco della città di Vodnjan Dignano, signor Edi Pastrovicchio. Salutiamo pure la vice sindaco della città di Vodnjan Dignano, signora Diriana Del Caro Hrelja. Pozdravljamo i sve predstavnike gradova i općina, predstavnike poljoprivrednih udruga i sve ostale koji su nam se danas pridružili. Pozdrave i dobrodošlicu uputit ćemo i našim današnjim panelistima. S nama su doktor znanosti Ezio Pincan, pročelnik Upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo, lovstvo, ribarstvo i vodno gospodarstvo Istarske županije. Doktor znanosti Mario Bratulić, posebni savjetnik ministrice poljoprivrede Republike Hrvatske. Doktor znanosti Dejan Ban, ravnatelj Instituta za poljoprivredu i turizam Poreć. Profesor doktor znanosti Davor Romić s Agronomskog fakulteta u Zagrebu, redoviti profesor u trajnom zvanju odsjeka za agroekologiju Zavoda za melioracije. Gospodin Miran Gortan iz Uprave za stručnu podršku razvoju poljoprivrede Ministarstva poljoprivrede u Istarskoj županiji. Gospođa Bernardina Hlevnjak Pastrovikio, stručna voditeljica Udruge poljoprivrednika Agroturist Vodnjan Dignano. Gospodin Dejan Matić, predsjednik Ceha poljoprivrednika Obrtničke komore Istarske županije i vlasnik poljoprivrednog gospodarstva Ciburi Produkt iz Pazina.
gospodin Igor Merlić, direktor Azria, Agencije za ruralni razvoj Istre, gospodin Aldo Štifanić, predsjednik Saveza uzgajivača istarskog goveda, gospodin Bruno Legović, član uprave Agrolagune d.d. Poreč, gospodin Edi Družetić, agronom, stručnjak za maslinarstvo i voditelj poljoprivredne proizvodnje u Agroproduktu d.o.o. Vodnjan i za kraj, ali ne manje važan, gospodin Luka Rossi, predsjednik Vin Istre, Udruge vinogradara i vinara Istre. S našim ćemo se sugovornicima družiti kroz dva panela. U prvom će uzeti predstavnici institucija, dok će u drugom panelu sudjelovati ljudi nešto bliži samoj poljoprivrednoj proizvodnji, od vinogradara, odnosno vinara i maslinara, preko povrtlara i uzgajivača goveda, do predstavnika velikog sustava jedne velike poljoprivredne tvrtke. Svi oni nastojat će sa svog aspekta analizirati i komentirati temu našeg današnjeg panela, a to je, podsjetit ćemo, značaj poljoprivrede za Istarsku županiju i njezin razvoj. Nadamo se da ćemo na kraju današnjih izlaganja, osim kvalitetne, recimo tako, inventure onoga što je u proteklih 30 godina dobro učinjeno ili se možda propustilo učiniti, doći i do kakvih novih spoznaja, ideja, inicijativa, koje će poljoprivrednoj djelatnosti u Istarskoj županiji možda dati novi zamah i otvoriti neke nove perspektive. A questo punto, inviterei il sindaco della città di Vodnjan Dignano a porgere il benvenuto al pubblico presente. Gospodine gradonačelniče, izvolite. Dobar dan svima, dame i gospodo, poštovani uzvanici, signore, signori, cari ospiti. Danas se okupljamo ovdje u Vodnjanu kako bismo zajedno proslavili 30 godina Istarske županije i istražili temu od iznimne važnosti, značaj poljoprivrede u Istarskoj županiji. To je prilika da se prisjetimo putovanja koje smo zajedno prošli tijekom proteklih 3 desetljeća, a i da zajedno pogledamo budućnost kako bismo bolje razumjeli ulogu poljoprivrede u oblikovanju našeg identiteta i prosperiteta. Oggi ci riuniamo qui a Dignano per celebrare insieme il 30° anniversario della regione e esplorare un tema eccezionale, di eccezionale importanza, l'importanza dell'agricoltura nell'Istria. Questa è un'occasione per ricordare il viaggio che abbiamo compiuto insieme nei 3 decenni passati, ma anche per guardare insieme al futuro al fine di comprendere meglio il ruolo dell'agricoltura nella formazione della nostra identità e prosperità. Istarska županija sa svojim jedinstvenim krajolikom, bogatstvom, kulturnom baštinom i strastvenim ljudima uvijek je bila jedna od najznačajnijih regija u Hrvatskoj. S ponosom možemo reći da je poljoprivreda igrala ključnu ulogu u oblikovanju identiteta Istarske županije tijekom povijesti. Od vinogradara, maslinara, a i ostalih grana proizvodnje, svaki je doprinio raznolikosti i bogatstvo naše županije. Danas želimo sagledati kako je poljoprivreda evoluirala i prilagodila se promjenama u društvu, ekonomiji i tehnologiji u Istri. Očekujem inspirirajuće razgovore i promišljenja koja će nam pomoći da pogledamo u budućnost. Naravno, ne smijemo zaboraviti da je poljoprivreda ne samo gospodarska grana, već i temelj našeg društva. Ona spaja generacije, čuva tradiciju i čini nas ponosnima na naše korijene. Stoga je ova obljetnica prilika da se zahvalimo svim poljoprivrednicima i njihovim obiteljima koji su svojim radom i predanošću omogućili rast i razvoj Istarske županije. I na kraju želio bih izraziti svoju zahvalnost Istarskoj županiji što je odabrala baš Vodnjan za ovaj susret. Vaša podrška i prisutnost daje nam snagu i inspiraciju da nastavimo raditi na boljoj budućnosti za Istarsku županiju i njezine ljude. E infine vorrei esprimere la mia gratitudine alla Regione Istriana che ha scelto proprio Dignano per questo importante incontro. Il vostro sostegno e la vostra presenza ci danno forza e ispirazione per continuare a lavorare per un futuro migliore per la nostra splendida Istria e per i suoi abitanti. Hvala vam što ste ovdje danas i neka nam ovaj skup bude podsjetnik na važnost zajedništva, suradnje i strateškog razmišljanja da gradimo bolju budućnost za našu predivnu Istarsku županiju. Hvala. Grazie. Grazie, signor sindaco. U ime Istarske županije, organizator ovog panela, obratit će nam se pročelnik upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo, lovstvo, ribarstvo i vodno gospodarstvo, gospodin Ezio Pincan. Izvolite. Poštovane dragi gosti, poštovani uzvanici, poštovani panelisti, svi vi koji ste danas odvojili svoje slobodno vrijeme da se kratko prisjetimo koji je značaj poljoprivrede za razvoj Istarske županije. Ja se moram ispričati u ime našeg zamjenika župana, gospodina Tulje Demetlike, koji je danas htio biti ovdje sa nama, ali zbog drugih neizbježnih obaveza nije mogao biti, pa je poručio da vas svih pozdravim u njegovo ime.
Za kratko za jedan uvod reći ću samo da nam je svima sigurno koji smo u Istri, koji živimo, poznato koliko je značaj poljoprivrede doprinio razvoju naše županije. Ako je po nečem županija poznata, to je po turizmu i nakon toga odmah po poljoprivredi, po poljoprivrednim proizvodima, po svemu onom što spaja upravo poljoprivredu i turizam. Danas Istra kakva je danas i prije 30 godina, to je takva razlika, a vjerujem da je najveća razlika upravo u te dvije grane, što je doprinijelo kvaliteti života. Danas u cijeloj našoj republici, u cijeloj državi priznaju kvalitetu naše županije, trud koji je uložen i ono što je strateški 30 godina ulagano i ono što se razvijalo, danas donijelo je doprinijelo svojih rezultata. Ono što moramo isto tako reći da poljoprivreda ima svoje izazove, da nije jednako bilo baviti se poljoprivredom prije 30, prije 15 godina i danas. Danas su drugi izazovi pred nama, ali vjerujem da ćemo svi zajedno i te izazove uspjeti riješiti i da ćemo nastaviti dalje ovako uspješno razvijati poljoprivredu. Proizvodi koje danas imamo kao Istarska županija na koje možemo biti ponosni, a reći ću da je tu samo maslinovo ulje, vino, da je tu istarski pršut, da su tu svi ostali poljoprivredni proizvodi. Naravno, oni su brend koji promiče Istru, koji promiče sve naše poljoprivrednike, koji promiče cijeli naš jedan život koji se ovdje odvija u našoj županiji. Borba za zaštitu autohtonih pasmina sigurno je velika vrijednost koja je u ovoj županiji, koja je uspješno dovršena u jednom dijelu. Naravno, imamo ostale pasmine koje moramo zaštititi isto tako i koje će sigurno u budućnosti biti prepoznate i biti sigurno u većem broju nego što ih danas imamo. Ne ulazeći u detalje, jer danas ovdje imamo paneliste koji će svaki sa svog aspekta reći što je značaj poljoprivrede za našu županiju i svaki će u svom dijelu reći kako vidi 30 godina razvoja poljoprivrede. Danas kroz ova dva panela prisjetit ćemo se najvećih dostignuća i onoga što nas očekuje u budućnosti i u razvoju Istarske županije. Ja se jedan put svima zahvaljujem, grazie a tutti i želim uspješnu radionicu danas ovdje u Vodnjanu. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Pincanu, a sada predlažem da krenemo na radni dio našeg današnjeg susreta, na izlaganja i eventualnu raspravu sudionika panela. Molio bih stoga prve paneliste da nam se pridruže ovdje na mjestu koje je za to predviđeno. Vjerujem da znate o kome je riječ ili ćemo vas još jednom prozvati. Dakle, molio bih da nam se pridruže gospodin Ezio Pincan, gospodin Mario Bratulić, gospodin Dejan Ban, gospodin Davor Romić, gospodin Miran Gortan i gospođa Bernardina Hlevnjak-Pastrovikio. U okviru prvog dijela skupa naši će nam sugovornici ponešto više reći o ulozi i doprinosu njihovih institucija, tijela javne uprave, udruga i drugih subjekata u razvoju poljoprivrede na području Istarske županije u proteklih 30 godina njezine opstojnosti. Kao najbolji uvod u tu priču svakako će biti uvodno izlaganje resornog županijskog pročelnika gospodina Pincana, koji je po struci doktor veterinarske medicine, a na mjestu pročelnika prije nešto više od 5 godina zamijenio je svog dugovječnog prethodnika, gospodina Milana Antolovića, koji je na toj funkciji odslužio punih 25 godina i odatle otišao u zasluženu mirovinu. Što je za istarsku poljoprivredu i poljoprivrednike učinjeno u protekla 30 godina, u kojim se segmentima učinilo posebno puno, a gdje još ima prostora za napredak, koji je u svemu tome značaj i uloga Istarske županije, upitat ćemo pročelnika gospodina Pincana. Izvolite. Evo, kako smo već u uvodnom govoru rekli, ja se zahvaljujem gradonačelniku grada Vodnjana koji je vrlo lijepo prikazao 30 godina poljoprivrede od kad postoji i značaj njen za razvoj i grada Vodnjana, a i Istarsku županiju. Mogu reći da Istarska županija je donošenjem odluke o strategiji razvoja, a strategija razvoja naravno u svim segmentima jedna od važnijih, ja ću reći po meni najvažnija, je bila strategija razvoja poljoprivrede Istarske županije, koja je donešena prije 30 godina i koja je svojim sistemskim provođenjem i koja je financiranjem takve jedne strategije doprinijela današnjim rezultatima. Kada mi posjetimo druge županije, pa onda pitaju nas za primjere dobre prakse, pa pitaju kako su kod vas neke stvari moguće u županiji, kako kod nas toga nema,
Mislim da je to razlika jedne promišljene politike i jednog kontinuiteta koji je ulagan u razvoj sa dobro zacrtanim ciljevima i praćenje rezultata rada i konstantno prilagođavanje trenutku, u kojem se županija nalazi. Pa tako ću reći da danas bi mogli razgovarati o svim segmentima poljoprivrede, ali kako imamo ovdje predstavnike koji će svaki u svom području moći izložiti, ja ću se možda koncentrirati na dva po meni dvije velike odluke, dva segmenta naše strategije koje su značajno doprinijele razvoju poljoprivrede. A to je prije svega odluka Skupštine kojom je osnova Fond za razvoj poljoprivrede i agroturizma Istarske županije. On je osnovan prije 29 godina, sljedeće godine bit će 30 godina od osnivanja fonda. Ja ću reći, tu je zaslužan i prethodnik gospodin Milan Antolović, koji je 25 godina vrlo aktivno sudjelovao u radu fonda i nemjerljiv je doprinos fonda kroz veliki broj naših poljoprivrednika koji su fond koristili i koji su na taj način svoje gospodarstvo razvili. To nije samo bila njima pomoć da u tom trenutku, dobiju sredstva Istarske županije, nego je ta sredstva su bila njima poticaj da se upuste u projekt, da se upuste u investiciju. To je njima bila poticaj da kandidiraju projekt na fondove Europske unije i na taj način da razviju gospodarstvo. Time što smo imali fond, a nakon ulaska u Europsku uniju, kad se omogućilo jače i izdašnije korištenje fondova, upravo je veliki značaj fonda bio što je osnovan, što je postojao, što je on imao određena sredstva, da su naši poljoprivrednici mogli taj fond i koristiti. Evo, dozvolite mi samo nekoliko brojeva o fondu. Fond je ukupno uplaćeno negdje oko 7 milijuna eura kroz ovih 30 godina. To su zajednički uplatili svi naši gradovi i općine, Istarska županija koja je sredstva koja su prihodovana od zakupa poljoprivrednog zemljišta, koje su bila sredstva prihod županije, koji su uplaćivani fond, i Lovački savez Istarske županije koji je udružio svoja sredstva u taj fond. Svi zajedno do sada uplatili su nešto više od 7 milijuna eura, ali od toga je bitno što je taj fond polučio, koji su rezultati. Rezultati su ti da je kroz ovo vrijeme dano više od 1200 zajmova našim poljoprivrednicima i da je ukupan iznos tih zajmova 38 milijuna i 400 tisuća eura. To je multiplicirajući faktor koji kroz 30 godina smo ta sredstva, koja su naravno kreditna sredstva, koja su vraćena pod povoljnim uvjetima, vraćena u županiju, dodijeljena su drugim poljoprivrednicima i na taj način uspjeli smo, evo, nešto manje od 40 milijuna eura ukupno dodijeliti u ovih 30 godina. Dodijeljeno je tu najviše u stočarstvo, u preradu i u proizvodnju poljoprivrednih proizvoda, što danas vidimo rezultat toga, vjerujem da je i kvaliteta vina, maslinovog ulja i istarskog pršuta i svih ostalih prerađevina, koji su osnova za povezivanje naše poljoprivrede i turizma, i ono što je drugi motiv dolaska u našu županiju, gostiju nakon sunca i mora, je upravo enogastronomija, i vjerujem da su naši poljoprivrednici djelomično i kroz ovaj fond danas u mogućnosti ponuditi ovako kvalitetne proizvode na koji smo svi ponosni. Nakon toga uloženo je velika sredstva u poljoprivrednu mehanizaciju, u podizanje dugogodišnjih nasada i naravno u ekološku proizvodnju, lovstvo i ostale segmente naše poljoprivrede. Drugo što je važno istaknuti za našu županiju je sigurno i trajno ulaganje u zaštitu proizvoda naših poljoprivrednika, jer najprije smo podigli nasade, podigli poljoprivrednu proizvodnju, nakon toga smo dobili prerađevine kao što je vino, kao što je maslinovo ulje, kao što je pršut, a onda je trebalo omogućiti našim poljoprivrednicima da te proizvode mogu i plasirati. Naravno, po jednoj cijeni koju ti proizvodi zaslužuju, ali da budu i prepoznatljivi kako na nacionalnom, tako i na europskom tržištu. Tako je Istarska županija od svog samog osnivanja 30 godina ulaže u kvalitetu proizvoda, u brendiranje. Najprije smo počeli sa oznakom IQ, to je Istrian Quality, a nakon toga na tragu tih ideja i tog iskustva onda smo ulaskom u Europsku uniju zaštitili i naš istarski pršut
istarsko ekstra djevičansko maslinovo ulje, meso istarskog goveda i momjanski muškat najvišom oznakom izvornosti, a to je zaštićena oznaka izvornosti na nivou Europske unije, a u postupku su sada istarski med i istarski ovčji sir koji su dobili nacionalnu oznaku, ali očekujemo ubrzo i na nivou Europske unije. Zadnji proizvod koji smo dovršili i dobili nacionalnu oznaku je istarska kobasica koju očekuje daljnji postupak zaštite. Naravno, tome nećemo stati jer to je put koji garantira našim najboljim proizvođačima, oni koji imaju najbolje proizvode, certificirane proizvode, to je put da oni povećaju svoju proizvodnju, da povećaju gospodarstvo, da plasiraju te proizvode na europsko tržište i na taj način povećaju ekonomiju svoga gospodarstva. Naravno, mogli bi govoriti još i o ostalim segmentima poljoprivrede, ali evo, kako sam rekao, neću druge teme, ostavit ću govornicima, ali naravno istaknut ću tu još samo da je briga za naše autohtone pasmine i osnivanje Azrija nešto što ne možemo preskočiti ni u ovako kratkom govoru i naravno suradnja sa našim institucijama kao što je Ministarstvo poljoprivrede i Institut za poljoprivredu i turizam u Poreču, ono što je doprinjelo ukupnom razvoju naše poljoprivrede. Evo, hvala vam lijepa. Zahvaljujemo gospodinu pročelniku na njegovom izlaganju, a posebno zahvaljujemo što se pridržavao tajminga, naime, obzirom na raspoloživo vrijeme, na broj panelista, odnosno sudionika rasprave, matematika je egzaktna. Imamo točno 7,5 minuta po panelistu, 7 je dobrodošlo, već na 8 se ne gledamo lijepo. Tako da, evo, molimo da se držimo tajminga. Sljedeći izlagač je doktor znanosti, gospodin Mario Bratulić, doktor veterine, stručnjak za preradu animalnih namirnica, inače i dugogodišnji načelnik općine Sveti Petar u Šumi, a ovdje prvenstveno u ulozi posebnog savjetnika ministrice poljoprivrede Republike Hrvatske. Gospodine Bratuliću, od vas bi svakako, među ostalim, bilo zanimljivo čuti kako ocjenjujete suradnju na dvije institucionalne razine, državnoj i regionalnoj, kada je istarska poljoprivreda u pitanju, naravno. Te kakva je svih ovih godina uloga i značaj samog Ministarstva poljoprivrede za razvoj ove djelatnosti na području Istarske županije. Jedan od važnih segmenata suradnje i načina potpore svakako su pritom i fondovi Europske unije, pa bi bilo zanimljivo i o tome ponešto čuti. Izvolite. Hvala, evo, ja vas sve najljepše pozdravljam u moje ime, u ime ministarstva, u ime ministrice poljoprivrede. Evo, ja sam od 21. godine posebni savjetnik ministrice, ali zapravo cijelo to razdoblje kao Istrijan funkcioniram na području Istre i kao načelnik i kao stručnjak na određenom području, tako da više manje sa svim proizvođačima na neki način dugi niz godina surađujem. Evo, lijepo je prije spomenuto i od strane gospodina gradonačelnika Jecija kako je to bilo pre 30 godina. Ja se sjetim onih svojih prvih radnih trenutaka kada sam kao mladi veterinar obilazio središnju Istru i kad sad nakon 30 godina obiđemo opet sve te lokacije, zaista je to sve neprepoznatljivo. Ne samo ono čas su se napravile i te neke kuće vile, nego zapravo kako izgleda poljoprivreda, kako izgleda stočarstvo u Istri. Svakako je Ministarstvo poljoprivrede je djelovalo kroz razne programe, znamo da smo imali predpristupne fondove, znamo da smo imali IPARD, znamo da od 14. pa nadalje imamo programe ruralnog razvoja, znači imamo jedno područje, sad nam dolazi jedno novo područje sa novim sredstvima. Važno je svakako istaknuti na koji način je ministarstvo pomagalo, svakako moramo istaknuti i ministarstvo, Hrvatsku agenciju za poljoprivredu i hranu, savjetodavne službe i tako dalje, znači kroz razne kanale, kroz razne produžene ruke, kroz razne alate je ministarstvo pomagalo na području Istarske županije, ali svakako je važno istaknuti koliko je to šoldi došlo na područje naše županije kroz razne programe. Svakako tu moram spomenuti, jer sam u nekoliko panela u kojima sam sudjelovao diljem Hrvatske upravo govorio o značaju Fonda za razvoj poljoprivrede Istarske županije, koje je zapravo u trenucima dok nije bilo ovakvog financiranja kao što je danas bio pokretač razvoja poljoprivrede na području Istre, a zapravo sada kad imamo europske fondove za ono predfinanciranje je taj fond jako značajan i svih ovih 38 milijuna eura, što u drugim dijelovima Hrvatske, u drugim županijama, tako nešto ne postoji. Kad sve to sagledamo, od kad je počeo funkcionirati ovaj program ruralnog razvoja, znači negdje od 2014. ajde aktivnije 15. 16. U Istru vam je došlo 191 milijun eura,
još 20 milijuna eura za mjere ruralnog razvoja koje su u tijeku i koje nisu još isplaćene. Pa evo, ja bih samo kratko se osvrnuo. Znači, 120 milijuna je ugovoreno za mjere ruralnog razvoja, znači to su vam sve one mjere, čuli ste vjerojatno za njih, od mjera koje su se odnosile na jedinice lokalne samouprave do ulaganja u fizičku imovinu, mjere 4, mjere 6 i tako dalje, da ih sve ne nabrajam sad. Isplaćeno je 101 milijun eura do sada, znači još 20 milijuna eura je u fazi, znači imamo sad dosta investicija, dosta se grade i po pitanju raznih pogona i tako dalje, po pitanju nasada. Zatim imamo tržišne potpore 14 milijuna eura, izravna plaćanja 67 milijuna eura, a ono što je bitno u ovo zadnje što nam se događalo po pitanju COVID mjere i pomoći uslijed agresije Rusije na Ukrajinu, tu je bilo negdje još oko 8 milijuna i 200 tisuća eura. Znači, to je ukupno do sada isplaćeno 191 milijon 486 tisuća 157 eura, još znači 20 milijuna će se isplatiti vjerojatno do polovice sljedeće godine. Ono što je važno istaknuti, imamo novu mjeru, novi program ruralnog razvoja koji se pokrenuo i gdje su se dogodili već određeni natječaji. Dio natječaja će se intenzivnije početi događati sljedeće godine. Kad sve to sagledamo, znači ukupno je realizirano 12.490 ugovora. Znači radi se o jednom zaista impresivnom podatku. Važno je istaknuti i vinsku omotnicu u sklopu tog programa. Znači potpisano je 211 ugovora, negdje oko 20 milijuna eura i tu je bilo svakakvih izdataka, znači i za promidžbu oko milijun eura, zadnje mjere skladištenje i destilacija vina kroz COVID mjeru negdje preko milijun i pol eura, 16 milijuna eura je bilo ulaganja, restrukturiranja je bilo oko 2 milijuna eura, tu niti ne spominjem sredstva koje su bila za ribarstvo, značajna sredstva, tako da evo, tu je zapravo ministarstvo na tragu onoga što je govorio gospodin Ecio, dalo jedan značajan doprinos. Moramo znati da izravna plaćanja idu redovito i zapravo kad sve to sagledamo, Istra i prema nekim drugim dijelovima naše države zaista značajan dio sredstava uprihodovala, značajan dio sredstava je došao u Istri, zapravo to bi jedan dodatan postreh, ali još jednu stvar moram naglasiti i pohvaliti naše proizvođače i sve one koji su se javljali na mjere ruralnog razvoja, zapravo da su svi ti projekti, programi bili dobro pripremljeni, tako da su ljudi mogli koristiti i jedna i druga sredstva i zapravo ti novci su ostali tu i zapravo to je na neki način uz ulaganje županije, uz angažman županije doprinos da smo evo, među najboljima na svijetu što se tiče i vina i ulja i sada ostalih tradicionalnih proizvoda. Ministarstvo kontinuirano pomaže i po pitanju zaštite izvornosti i geografskog porijekla, tako da evo, mislim da je to jedna dobra veza, jedna dobra suradnja i zapravo jedan dobar pokazatelj i putokaz da i u vremenima koji su pred nama u zajedničku suradnju možemo dignuti Istru još na jedan viši nivo i tako da ove sve, sva nova naklapanja oko cijena, oko svega, mislim da oko veze turizma i poljoprivrede, mislim da to što se Istre tiče nije upitno. Toliko. Hvala lijepa gospodinu Bratuliću. Doktora znanosti Dejana Bana, agronoma, znanstvenika, dugogodišnjeg ravnatelja Instituta za poljoprivredu i turizam u Poreču, zamolit ćemo da nam u ovoj prigodi, kada govorimo o 30 godina Istarske županije, ukratko rezimira i posljednjih 3 desetljeća instituta, ove vrlo važne znanstveno-obrazovne institucije koju je na čelu, a koja je nesumnjivo važan čimbenik u razvoju poljoprivrede na području Istre. Obzirom na to, svakako bi onda voljeli čuti i kako je, u kojoj mjeri i na koje načine institut dao svoj doprinos. Izvolite. Hvala lijepo. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam u svoje osobno ime, naravno ispred Instituta za poljoprivredu i turizam u Poreču. Ujedno koristim i priliku da čestitam i župani 30 godina, 30 uspješnih godina. Mislim, je Istra značajan iskorak napravila i
promovirala se u jednu od najrazvijenijih regija Hrvatske, ali mogu reći slobodno i Europe, jer stvarno je Istra europska, odnosno Hrvatska je europska. Kada govorimo o institutu, ja bih se najprije vratio u povijest. Dakle, činjenica je i poznato da je već Austro-Ugarska prepoznala poljoprivredu u Istri i nužnost poljoprivrede u Istri i zbog toga je između ostalih nekoliko instituta diljem svoje države utemeljila je i postavila temelje za institut, odnosno za istraživanje u poljoprivredi. Moram naglasiti, u to sad skoro već 150 godina taj temelj, znači bilo je od eksperimentalne stanice, od škole, od instituta, dakle kroz sve te godine mijenjala se uloga te institucije od odgojne, obrazovne do znanstveno-istraživačke. I to je bilo u kontinuitetu, dakle bez prekida, čak i kad su bili ratovi, to je egzistiralo na ovom području. Treba istaknuti da je institut ovakav kakav je u ovakvom sustavu i organizaciji od 1989. godine, kad se institut odvojio od srednje poljoprivredne škole. Dakle, puno njih percipira institut i srednju poljoprivrednu školu kao jedna institucija, međutim, evo, čak koristim priliku da ovdje istaknemo da to nije jedna institucija, to su dvije institucije. Institut, kažem, egzistira od 1989. kao znanstveni javni institut nacionalni Republike Hrvatske i jedan je od 25 znanstvenih institucija u Hrvatskoj. Treba kazati da većina instituta je u Zagrebu, samo ih je 5, između ostalog u Poreču, dislociran po Hrvatskoj i to je značaj ovog instituta i privilegija ovog instituta da može egzistirati upravo na području gdje je poljoprivreda i turizam nosioci gospodarstva i to treba iskoristiti i upravo je institut ima tu svoju ulogu. Kao što je i prije Ecio spomenuo, dakle, nosioci razvoja Istarske županije su poljoprivreda i turizam, ali to su i nosioci razvoja i Republike Hrvatske, to trebamo uvijek istaknuti, dakle, to su osnovne gospodarske grane. Upravo u tom smjeru institut se isprofilirao. Dakle, institut je akreditiran i dobio dopusnicu da se bavi istraživanjem iz područja biotehničkih znanosti, što uključuje poljoprivredu, i područja društvenih znanosti, što uključuje turizam. Ovdje ćemo se kratko osvrnuti na poljoprivredu, turizam će biti mjesto negdje drugdje. Ako gledamo kroz ovih 30 godina, institut je značajno ojačao i infrastrukturno i kadrovski, pa možemo usporediti institut 89. ili tamo da je početkom 90. godina kad je imao negdje oko 35-40 zaposlenih, danas institut ima gotovo 80 zaposlenih osoba. Infrastruktura je značajno ojačala, koja se razvijala uz razne projekte koji su financirani, moram istaknuti ovdje županiju, jedan dio i od županije. Ali ono što je bitno, institut danas ima 19 znanstvenika, od tih koji su mentori, danas, s današnjim danom imamo 22 doktoranata koji će postati u dogledno vrijeme doktori znanosti i imamo 4 posljedoktoranta. To je vrijednost znači, instituta koji kroz znanstveno istraživanja pokušava pomoći razvoju istarskog gospodarstva, odnosno poljoprivrede. Moramo ovdje i istaknuti da je institut kroz svo ovo razdoblje sudjelovao i u raznim organizacijama, pa tako evo mogu reći da je institut jedan od pokretača uz županiju naravno osnutka Vinistre i pomogao je da se Vinistra utemelji i dalje razvija. Nadalje, institut je bio i pokretač utemeljenja ovdje naše veleučilišta Riječkog poljoprivrednog odjela, gdje i dan danas naši djelatnici utječu, rade kao profesori i sudjeluju u izgradnji budućih poljoprivrednika. Mislim, svjedoci smo pogotovo na početku toga bili da je veliki broj današnjih poznatih vinara, poznatih maslinara upravo završilo i taj studij. Osim toga moramo istaknuti da je institut, ovo što je Ecio nabrajao, sve ove zaštite u svim tim povjerenstvima
su radili djelatnici instituta, dakle počevši, nisu jedino u pršutu radili, ali u ovim drugim stvarima koji se tiču biljne proizvodnje jesu. Nažalost, mi smo ograničeni sa kadrovima i sa sustavom takav kakav je, gdje je zabrana zapošljavanja i teško se širiti, možemo se širiti samo kroz znanstveno-istraživačke projekte i zapošljavanja na neko određeno vrijeme, a to u sustavu znanosti je malo teško razvijati, jer znate da znanost ima neki kontinuitet, dakle počevši od same srednje škole pa do doktora znanosti i dalje, znači tu moraju proći godine, tako da je tu malo ograničavajuće, naravno potreba postoji za drugim kadrovima, ovo što je rekao Eci, znači i stočarski dio nam je malo zanemaren u tom dijelu. Ali svakako iz područja vinogradarstva i vinarstva i područja maslinarstva i maslinovog ulja, institut je jedan od prepoznatljivih, ne samo na nacionalnoj razini, nego i na međunarodnoj razini, što je dokazano kroz niz projekta, kroz niz radova što institut objavljuje. Evo, po čemu znači institut mjere po broju radova i po broju projekata. Mogu se pohvaliti da jedna Njemačka ima prosjek rada godišnji po znanstveniku, jedan institut ima preko dva, da svaki znanstvenik od 19 znanstvenika, voditelji smo u prosjeku dva projekta, što znanstvenih, što stručnih, moram istaknuti i veliki broj projekata zaklade za znanost, gdje se mi možemo takmičiti i uspoređivati sa puno većim institucijama od Poreča. I moram ovdje javno reći, s ponosom reći da je institut po tim nekim pokazateljima jedan od boljih instituta u Republici Hrvatskoj, koji se može uspoređivati sa najboljim institutima kao što su recimo Ruđer Bošković, ako gledamo prosjek po znanstveniku, što me osobito veseli. Mislim da tu sve te neke benefite mi pokušavamo i sa gospodarstvom prenijeti, sva neka znanja koja dobivamo. Tu su svakako projekti koje na godišnjoj razini radimo sa županijom, to su mali projekti, male vrijednosti, ali mislim korisni za gospodarstvo, koji direktne rezultate mogu primijeniti poljoprivrednici na svojim gospodarstvima, i tu je ta neka vrijednost. Možda još što je bitno istaknuti je tu da institut ima 6 laboratorija i ti laboratoriji, osim u znanstvene svrhe, vrlo su iskoristljivi i u gospodarske svrhe, pogotovo naša dva laboratorija, to je vinarski laboratorij koji ima dugogodišnju tradiciju i prehrambeni laboratorij koji isto ima dugogodišnju tradiciju, oni su ovlašteni i akreditirani laboratoriji i svakodnevno smo svjedoci rade usluge poljoprivrednicima. Naravno da tu postoje i druge mogućnosti suradnje, kažem, evo, institut je spreman i na vašu inicijativu općina, gradova, samih poljoprivrednika da dođe na institut, da predloži teme koje bi bile potrebne za istraživanje, jer oni najbolje znaju šta je problem trenutno u poljoprivredi. Drago mi je i da imamo neku budućnost, evo upravo pregovaramo i sa gradom Vodnjanom, odnosno gradonačelnikom, na jednom novom projektu, po meni jako bitnom, a to je očuvanje malvazije Vodnjanske, da tako već počinjemo polako zvati, jer mislim da postoje svi uvjeti da dobijemo jednu novu klon, ako ništa drugo, da ne kažem eventualno neku sortu. Ja bih tu završio i evo, pozivam sve gospodarstvenice, poljoprivrednike naše, na suradnju, institut je otvoren za sve. Hvala vam. Zahvaljujemo gospodinu Banu. S nama je danas i profesor doktor znanosti gospodin Davor Romić, stručnjak za navodnjavanje poljoprivrednog zemljišta s Agronomskog fakulteta u Zagrebu, redoviti profesor u trajnom zvanju odsjeka za agroekologiju Zavoda za melioracije. Voditelj je novelacije nacionalnog projekta navodnjavanja i gospodarenja poljoprivrednim zemljištem i vodama NAPNAV Republike Hrvatske.
Prije no što krenete, imamo zamolbu od kolega iz medija, pa ako se gospodin Picanka, organizator, slaže, oni su molili da se zarotirate, da govornik uvijek sjedi u centru. Pa ako je to moguće, ja bih ljubazno molio, malo vas dekomodiramo, ali važno nam je, evo, jer smo i u trenutnom televizijskom prijenosu, a ovaj će se panel moći na Pulskoj TV Novi vidjeti i večeras u 21 sat. Od vas bi, gospodine Romić, prije svega voljeli čuti ponešto više o gospodarenju vodnim resursima i konkretno gradnji sustava javnog navodnjavanja u Istarskoj županiji kao jednog od iznimno značajnih elemenata, da tako kažem, poljoprivredne infrastrukture. Izvolite. Hvala vam lijepa. Drago mi je da sam danas ovdje. Hvala na pozivu. Istarskoj županiji čestitam 30 godina, kao i svim drugim županijama u Republici Hrvatskoj. Ovo je jedna iznimna prigoda da kažem ono čime se bavim faktički svojih 30-40 godina. Živimo klimatske promjene. Prije 30 godina o klimatskim promjenama se negdje stidljivo govorilo, negdje na marginama da se one događaju. One više nisu enigma, dapače, one su naša istina. U klimatskim promjenama smo daleko i to dokazujemo na puno načina. 2005. godine moram reći da nismo imali ništa, jer se u Hrvatskoj navodnjavalo negdje oko 7000 hektara, potpuno neorganizirano i potpuno bez ikakve kontrole i utjecaja, sa teškom nadom da će se to nešto napraviti. Tada je Vlada Republike Hrvatske inicirala jedan projekt koji se zvao Nacionalni projekt navodnjavanja i gospodarenja poljoprivrednim zemljištem i vodama u Republici Hrvatskoj, u kojoj smo postavili faktički strateške ciljeve navodnjavanja za cijelu razinu Republike Hrvatske. Tada smo očekivali da ćemo 2020. godine navodnjavati 60.000 hektara, bar je to tako postavljeno u strateškom dokumentu. Godine su prolazile, plan se je realizirao i sada ću otići u Istarsku županiju. Trebalo je izraditi planove navodnjavanja Istarske županije, no međutim Istarska županija je već imala plan navodnjavanja koji je gospodin profesor Zorko Kos sa Građevinskog fakulteta u Rijeci preko UNDP projekta tada već radio. Njega je trebalo novelirati, što je Istarska županija i napravila. Nakon toga dolazi druga faza izgradnje, odnosno projektne dokumentacije za tako obiman projekt. Istarska županija je na tome intenzivno radila i ja svjedočim tu suradnju, pogotovo sa gospodinom Antolovićem, a sada je to kolega Ecio aktivno nastavio. Dogodilo se to da nakon izrade projektne dokumentacije počela se graditi sustavi za navodnjavanje, izgrađena su dva sustava u Istri, to je Valtura i Červar Porat Bašarinka. To su dva projekta od iznimne značaja, financirani sredstvima i Europske unije, jasno i nacionalnim sredstvima. Nakon toga, nakon 15 godina, kao što ste vi rekli, mi smo trebali napraviti novelaciju nacionalnog projekta, što smo i učinili, i faktički u toj novelaciji nacionalnog projekta ocijenili smo situaciju u kojoj se taj projekt nalazi. U ovom trenutku možemo samo reći da na razini Republike Hrvatske dokument je predan 2021. godine. ECIO kao dio tog povjerenstva je sudjelovao u njegovom predstavljanju. On je danas negdje na Vladi Republike Hrvatske i Vlada bi ga trebala usvojiti. Dokument je taj koji kaže gdje se mi danas nalazimo. Istina, gradili smo sustave, danas smo sa 7000 hektara došli na 33000 hektara navodnjavanih površina, znači napredak je vidno napravljen što se tiče izgradnje sustava. No međutim, ono što smo i u dokumentu prikazali, radi se o tome da to nije imalo izravnu implikaciju na razvoj poljoprivredne proizvodnje, jer se ti sustavi nisu adekvatno i koristili u onom projektiranom obliku. Za to našli smo nekoliko bitnih razloga. Da ne bi ulazio samo u detalje, moram reći da nama nije bio cilj izgraditi sustave, nego koristiti te sustave i te korištene... I te korištene sustave koje koristimo da vidimo na našem stolu kao rezultat poljoprivredne proizvodnje. U Istarskoj županiji izgrađena ta dva sustava. Sustav koji se Petrovija sada u ovom trenutku dobio je građevinsku dozvolu, faktički to je sustav koji će se trebati na relaciji financija, se pregovara jer je se nešto promijenilo na relaciji Hrvatska-Europska komisija.
Što se tiče daljeg Istarske županije i tog projekta, moram reći najprije zahvaliti i Azriju koji nam je dao priliku da radimo na jednom projektu utjecaj gospodarenja vodama na kvalitetu grožđa sorte Malvazija kod dva poznata istarska vinara u koje smo dokazali što znači gospodarenje vodama na kvalitetu urod pa i kvalitetu vina kao krajnjeg proizvoda. Sada to radimo faktički i sa Malvazijom, sada to radimo i sa maslinama. Jasno s nama je uvijek Institut u Poreču i oni su sastavni dio tog projekta kao i veleučilište u Rijeci, odnosno u Poreču. Na taj projekt bi trebao dati odgovor kako će gospodarenje vodama utjecati na kvalitetu. Mi smo u ovom prvom projektu faktički enigmu voda u kvaliteti vina riješili. Enigma je bila da dodavanjem voda vi ćete dobiti veći prinos, no međutim imat ćete za posljedicu slabiju kvalitetu grožđa i vina. To je bila enigma zasnovana na nekontroliranom korištenju voda. Mi ne govorimo o nekontroliranom, mi govorimo o kontroliranom korištenju voda, uvažavajući fiziologiju biljke i prilagođavajući se njenim potrebama. I faktički što smo imali, i u ovom trenutku zahvaljujem vinistri, koja je organizirala i prezentaciju i degustaciju tih vina koji su pokazali da navodnjavanje, pogotovo držanje biljke u određenoj razini stresa, dovodi do pozitivnog utjecaja na kvalitetu vina, što je od iznimnog značaja. Isto tako moram naglasiti da smo sada produžili taj projekt i ovdje pogledati gospodina Legovića koji nam je iznimno pomogao da na području gdje on gospodari, odnosno Forte Nova, jer već lovim imena, gdje Forte Nova upravlja, tamo smo postavili pokus i na Malvaziji i na maslinama i ove godine, odnosno u ovom trenutku, vinifikacija je počela, pa ćemo vidjeti što se događa u jednoj potpuno netipičnoj godini. Ova je godina i za vinogradarenje, i za masline bila iznimno netipična. Ako ju usporedimo sa prošlom, onda znamo da je ova godina sa puno više oborina, sa puno više problema, na kraju i sa botritisom, pa je to spašavalo. Da ne ulazim u stručne detalje, moram samo reći da smo zadovoljni što smo postigli, ali znate što smo postigli i što osjećamo da smo postigli? Postigli smo to da smo imali dva iznimno velika pika, a to su bile ekstremne temperature i te ekstremne temperature i gospodarenje vodama u tako kratkom razdoblju dalo je efekte, a kako će biti odraz na kvalitetu vina, to ćemo vidjeti, a sigurno i Fortenova grupa i vinistra će organizirati tu prezentaciju. Ja bih zaključno rekao, što se tiče gospodarenja vodama, nažalost u budućnosti to neće biti baš mali problem. Očekuju se problemi u tom segmentu. Zašto? Zato što svi projekti se vežu razvoja Istre, pa govorimo o turizmu, govorimo i o poljoprivredi, vežu se na gotovo isti izvor vode. Na tom istom izvoru vode mi znamo da nemamo dovoljno kapaciteta, svjedoci ste bili prošle 2022. godine, svjedoci ste bili i ograničenja koje se pojavljivali. Ako smo krenuli sad od toga da živimo u klimatskim promjenama, onda tu temu ozbiljno treba promišljati. Jer poljoprivreda je najveći potrošač voda u svjetskim razmjerima i više od 70% sve zahvaćene vode koristi poljoprivreda. Danas moramo iskoristiti resurse koje imamo, moramo je loviti u vremenu kada ona odlazi prema moru, moramo je akumulirati sa velikim ili malim akumulacijama, moramo upravljati sa tim akumulacijama, osigurati poljoprivrednicima tu istu vodu. Ja uvjeravam da budućnosti poljoprivrede u Istri u uvjetima klimatskih promjena nema bez osiguravanja vode za navodnjavanje. Drugi bitan resurs o kojem sam ja puno radio, na kojem sam puno radio, to je sljedeće, a to su zemljišni resursi. Davno, prije 10 godina, 12, napravio se nam projekt u koji gospodin Antolović jako dobro zna
i mi smo svjedoci, kao što smo svjedoci klimatskih promjena, svjedoci smo i zapuštanja poljoprivrednog zemljišta, uključujući zapuštanje poljoprivrednog zemljišta u Istri. Ne koristimo to i onda dolazimo do još jednog resursa koji je jako bitan, a to su ljudski resursi. Ljudski resursi su nam iznimno važni i u budućnosti problem razvoja poljoprivrede bit će vezan uz ova tri resursa. Kako gospodarimo vodnim resursima, kako gospodarimo zemljišnim resursima i kako gospodarimo ljudskim potencijalima. Gospodin Ban je rekao, a ljudski potencijali se trebaju obrazovati. Obrazovanje u razvijenom svijetu ima jednu od najvažnijih uloga. Informacija, ono koju proizvede znanost, mora doći do krajnjeg korisnika. Županija to podupire, ali u budućnosti treba raditi još više. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Romiću. Zamolit ćemo njega i gospodina Gortana, našeg sljedećeg izlagača, da zamijene mjesta, evo rekli smo iz tehničkih razloga. Hvala im na tome. Vrlo važnu savjetodavnu, edukativnu i operativnu ulogu za istarsku poljoprivredu, a posebno same poljoprivrednike, svi proteklih godina imala je i poljoprivredna savjetodavna služba u Istarskoj županiji, danas Uprava za stručnu podršku razvoju poljoprivrede Ministarstva poljoprivrede. S nama je danas gospodin Miran Gortan, agronom, dugogodišnji djelatnik ove službe u Istarskoj županiji, pa bi od njega iz prve ruke rado čuli na koji je način, u kojoj mjeri savjetodavna služba nekad, a danas Uprava za stručnu podršku, dala svoj doprinos poljoprivredi i poljoprivrednicima Istarske županije. Izvolite. Hvala lijepa. Najprije svih srdačno pozdravljam u ime svoje i u ime ovih pet djelatnika kojih imamo tu u Istarskoj županiji u savjetodavnoj službi. Dobar dan svima, buongiorno tutti. Koja je svrha savjetodavne službe i zašto je ona osnovana? Ona je osnovana zato kako bi prenosila znanje od institucija, znači instituta i fakulteta, na poljoprivrednike. To je prva i osnovna funkcija bila savjetodavne službe. I druga funkcija je da pomaže poljoprivrednicima na sve moguće načine. Kako je to počelo? Savjetodavna služba u Istri se osnivala čak 1991. godine. Bila je financirana pola iz ministarstva, a pola iz lokalne uprave i samouprave. Međutim, vrlo brzo se čulo u ministarstvu kako takva služba nam ne treba i samo zahvaljujući našem prvom županu Lučanu Delbijanku, koji je odmah stao iza nas, je rekao služba je tek osnovana, nije ni počela raditi i zašto da je gas? Ako niko drugi u Istarskoj županiji služba će opstati i bit će financirana od županije. I tako je to trajalo sve do 1994. kad je konačno osnovan sektor u ministarstvu za savjetovanje, a 1997. je osnovana ova prava savjetodavna služba kao što je danas. Pod nazivom Hrvatski zavod za poljoprivrednu savjetodavnu službu. Ta služba na taj način je djelovala sve do 2010. godine. Odigrala je vrlo važnu ulogu u pripremi poljoprivrede, pogotovo za europske integracije. Naime, mi smo u našoj službi u Zagrebu imali zaposlenu osobu koja je samo pratila šta se dešava u Briselu i o tome nama prenosila. Zato smo veliku ulogu odigrali kod pripreme i za upisnik i za ARKOD
to je taj elpis ili evidencija parcela, a i za JRDŽ. Poslije toga, opet veliku ulogu smo imali u širenju informacija o predpristupnim fondovima. Znači, SAPARD-u i IPARD-u. Tu posebno se treba zahvaliti našem odjelu županijskom za poljoprivredu, šta je organizirao potrebnu infrastrukturu. Naime, po svim gradovima i općinama u Istarskoj županiji formirane su opće poljoprivredne udruge. I onda je nama bilo jednostavno, ja sam obično u Pazinu najprije pozvao predstavnike udruga, predstavnike gradova i općina i tu smo imali prvu prezentaciju i SAPARD-a i IPARD-a i upisnika i svih pravilnika koji su došli. A iza toga, uz pomoć udruga, se to proširilo na sve gradove i općine za poljoprivredu. Tako smo djelovali recimo do 2010. kad smo opet sudjelovali u formiranju gospodarske komore. Ni ona nije formirana slučajno kao što je bilo drugdje, nego sve po dogovoru. Mi smo bili u sklopu te komore 2 godine. Nama niko nije smetao. Jer normalno tu je bio šef Graciano, sve smo znali, ali problemi su se javljali u ostalim županijama. Znači, kad je vodstvo te komore koristilo službu samo za svoje interese, a ne za razvoj cjelokupne poljoprivrede. Onda smo 15. godine dobili 30-ak savjetnika od šumarske savjetodavne službe i konačno 2019. smo prešli u ministarstvu kao uprava. Sve ovo prije bili smo javna služba, a sad smo državna služba. Sad smo uprava. I to traje, evo, do dana današnjeg. Što se tiče našeg rada, znači i educiranja, i pomoći poljoprivrednicima, tu se ništa nije promijenilo. Znači, mi smo praktički javna služba u upravi. Jer znate i sami, uprava čime se bavi, državna, rješavanjem u upravnom postupku. Mi to nemamo, nego i dalje na nama je pomoć poljoprivrednicima. Šta bi se još tu moglo istaknuti? Zašto je, recimo, uspjela, to su meni na mnogim sastancima pitali, zašto je naša poljoprivreda u Istri tako razvijena i tako uspjela? Zbog 2 razloga. Prvi je da nam je uvijek u interesu poljoprivrednik, a drugi, da svi radimo u istom smjeru. Tu nema kod nas, kad se jednom dogovori, onda se svi jednostavno pomažemo jednom drugome i radimo u istom smjeru. Normalno, na čelu nam je odjel za poljoprivredu, jer ima mandat da to bude i sad nema smisla da radimo jedan kontra drugi. I zato naša poljoprivreda uspjeva. I to su naše kolege po u ostatku Hrvatske to razumjeli. I sad negdje je bolje, negdje je lošije. Ali kod nas će biti sad puno veći izazovi, jer edukacija je bila ovo u početku. Ali razvojem informatike, umjetne inteligencije, potreba za edukacijom je sve manja. Jer nova generacija to za čas nađe na internetu.
ali pomoć i dalje ostaje. Nama nije lak posao, savjetnik mora biti stvarno stručan, mora biti jakog karaktera. Zašto? Jer smo non stop u kontaktu sa ljudima. I mi vidimo ne samo sretne trenutke, kad su recimo ženidbe, prinove, kad dođu i tako dalje, nego i tragično, vrlo tragično. I normalno, i mi smo, nismo baš od čelika, koliko god se trudili da budemo profesionalci, ipak s vremenom ostavlja to i traga i na nama. U budućnosti, kažem, neće biti lako, jer izgleda da napredak te tehnologije i tehnike ide previše, previše brzo, da to čovjek jednostavno može pratiti, ali bit će jako, jako zanimljivo. Evo. Hvala lijepa i gospodinu Gortanu. I za kraj ovog prvog panela, nije baš 100% džentlmenski, moram primijetiti, uključit ćemo jednu damu, gospođu Bernardinu Hlevnjak-Pastrovikio, po struci agronomkinju, stručnu voditeljicu udruge poljoprivrednika Agroturist iz Vodnjana. Neupitno je kako su i brojne udruge poljoprivrednika diljem Istre u velikoj mjeri dale svoj doprinos razvoju ove djelatnosti, zastupajući interese svojih članova na razne načine. Od vas bi, gospođo Hlevnjak, stoga voljeli ponešto čuti o značaju takvih udruga za razvoj poljoprivrede u Istarskoj županiji, s posebnim osvrtom na primjer dobre prakse vaše udruge, naravno, Vodnjanskog agroturista. Izvolite. Hvala puno, Kristijan. Evo, to je veliko pitanje i velika čast. Nadam se da ću uspjeti prenijeti sve tu širinu koju udruge rade. Kao prvo, veliki pozdrav svima i u ime udruga čestitke Istarskoj županiji. Evo, ja ovdje ne predstavljam samo Agroturist, naravno, nego i sve poljoprivredne udruge Istarske županije. Šta to znači? Tisuće proizvođača i problema proizvodnje, odnosno problema proizvodnje hrane. Znači, to je ono prvo što s terena dolazi kroz udruge, jer one su neprofitne, ali su jako važna podrška profitu i tu su da vuku sve probleme s terena prema svim drugim institucijama i da se ti problemi rješavaju koliko mogu. Neke riješimo brzo, neke će nam trebati puno, ali evo, svi smo tu zajedno. Tako da poljoprivredne udruge Istarske županije umrežene su u savez, međusobno u dnevnim kontaktima i umrežene su sa institucijama od kojih imamo vrlo, vrlo veliku podršku i od institucija koje su ovdje danas s nama i od ministarstva i naravno od županije, od instituta, savjetodavne službe. Evo, velika je čast sjediti ovdje s mojim prvim šefom i s profesorima s fakulteta. Tako da, evo, neprofitne, ali podrška koja neće nikad prestati. Udruge, evo, čuli ste od gospodina Gortana kako su u Istarskoj županiji nastale. U ovih 30 godina one su kao živo tijelo, kao skupina građana, naravno, mijenjale se, gasile, povećavale, ali da sami sebe ne hvalimo, ja bih vam pročitala dvije rečenice iz javnog poziva Istarske županije za financiranje udruga u gospodarstvu. Dosadašnje iskustva i razvojni rezultati sveukupnog razvoja poljoprivrede, šumarstva, lovstva, ribarstva i vodnog gospodarstva u ruralnom prostoru Istarske županije nedvosmisleno pokazuju da je uloga udruga u navedenom bila od vrlo velikog, a u nekim sektorima i presudnog značaja. Većina dosadašnjih rezultata, posebno onih u vinogradarstvu, vinarstvu, maslinarstvu, stočarstvu, pčelarstvu, lovstvu i ribarstvu, tijesno je nedjeljivo vezana za pripadajuće udruge. One doprinose ravnomjernom razvitku na ruralnom području Istarske županije sukladno županijskoj razvojnoj strategiji. I to je, znači, i razlog zašto županija svake godine nas i direktno financira, udruge se financiraju i lokalno i od građana i kroz europske projekte. Neke su lokalne, više vezane za pojedini grad, neke regionalne,
pa ih čujete svaki dan. Za njih recimo i ekološki i istarski ekoproizvodi ili vinistra, znači koje su vam prisutne svaki dan u životima, ali svi se jednako trude. A za jedan mali isječak aktualnog stanja, samo bih vam pročitala neke od brojki, znači ne mogu vam ja sad nabrojati sve udruge, ali čisto da dobijete dojam one koje su trenutno najaktivnije, a izvor mi je evo baš prijava za program županije. Znači, agroudruge aktivne su u Kaščergi, Fažani, Poreću, Taru, Labincima, Pazinu, Vodnjanu, Nedešćini, Pičnu, Rovinju, Cerovlju, Puli, Ližnjanu. Znači, to su samo od neke ove lokalnije, pa u udruge se isto tako ubrajaju lagovi, znači 4 laga, 2 lagura koji povlače europske mjere i vrlo su nam bitni sve i biti će sve bitni, pa su tu naravno lovačke društva, pčelarske udruge, stočarske razne i naravno gljivarske, ribolovne i one su uključene, udružene isto u svoje saveze. Tako da evo čisto dobijete dojam, ove godine je podijeljeno njima 348.000 eura, znači samo za te godišnje male programe rada i projekte. Evo ga. Tako da ono što sam još htjela reći da je taj ulog Istarske županije u podizanje nasada, u opremanje proizvođača, a i u same udruge vidljivi i na način da su te investicije od prije 30, 20, 15 godina danas vidljive u tome da su djeca tih proizvođača danas nositelji vodećih OPG-a koji sreme i ekološkoj proizvodnji i visoko se pozicioniraju i imaju svoju riječ i u razvoju proizvodnje i dalje. Dakle, ono čime se udruge bave su edukacije, pronalaženje odgovora za sve aktualnosti od klimatskih promjena, čuli smo koje svake godine nam donose neka kratkoročne ili dugoročne probleme, ali je tu i jedan veliki dio vezan za promociju proizvoda, koje je naravno i brendiranje, marketing danas jako ključna stvar, koja je naravno prodaja, vezana za prodaju, a svi znamo da tu danas isto treba jako puno struke, pa su udruge vrlo često i organizatori raznih manifestacija koji su nekad natjecanja iz kojih isplivaju rezultati koji nam govore koliko nam je proizvodnja kvalitetna, pa preusmjeravaju proizvođače možda i na neke promjene u vinarstvu, maslinarstvu, pčelarstvu, natjecanja sireva, mislim tu dosta očarskog uzgoja i dalje. Tako da sve te manifestacije ujedno su i prilika druženja i promocija i neke su prerasle u prekrasne evente koji predstavljaju županiju i međunarodno. I jako se lijepo spajaju naravno sa turizmom. Tako da osim manifestacije, edukacija i razvoja i prijenosa znanja, udruge se bave i unapređenjem proizvodnje autohtonih izvornih proizvoda, znači štitimo tu autohtonost, to je uvijek karta na koju igramo, jer naravno to nam je uvijek u plasmanu nešto posebno što niko drugi nema, ali znači svi ti proizvodi naši vrhunski su i nije ih ni lako plasirati, znači treba naći ciljano tržište i tu je ta caka kojom se bave isto udruge svaki dan. Tako da, evo, još nešto što bi vam možda osvijestila, se bave i sitnicama vezano za razne tiskovine, radionice na terenu vezano za aplikaciju pesticida, sve nove tehnologije koje dolaze, porezne politike koje su vezane za registraciju proizvodnje, plasman, od manjih proizvođača, hobi proizvođača, profesionalnih proizvođača, svi imaju svoju nišu pitanja kojima evo, udruge umrežene na dnevnoj bazi se trudimo doći do odgovora i naravno savjetodavna služba je tu ko podrška. Nacionalni laboratoriji za analizu puno toga nam rade besplatno jer je njima u interesu da prate stanje na terenu. Tako da evo, struke ima puno, edukacija ima puno,
i potrebe za rastom znanja su velike. Evo, što još sada ovdje reći, osim da evo, jednostavno očekujemo i dalje da će udruge se razvijati u tom smislu, očekujemo da će se građani poljoprivrednici udruživati i profitabilno u druge vrste organizacije, recimo zadruge ili proizvođačke organizacije. Sad to je nešto što je naravno taj poduzetnički duh koji će spajati neke proizvođače, kako se već situacija u ekonomiji odvija, mi vjerojatno udruge će opet biti tu da pomognu i u tom smislu. Evo, recimo, primjer agroturista je da je osnovan još davne 95. a nešto što brojimo kao obljetnica je i 30. smotra maslinovog ulja i vina Istre, Južne Istre, koje nas čeka na proljeće, koja govori o tome da su se proizvođači prije 30 godina okupili da usporede rezultate analize, znači organoleptičke i kemijske, da vide gdje su i da su sve to vodi ka zaključcima i razvoju. Pa isto tako ima i drugih udruga koje su tih godina osnovane i koji su isto tada pokrenule takve događaje. Evo, mi brojimo i 17. Sa dvije preskočene dana mladog maslinovog ulja kao primjer eventa koji je isto došao od proizvođača. Ajde da prenesemo građanima da se mlado ulje nakon berbe može trošiti, koristiti, i nastao je događaj. I tako se nadograđuje te potrebe proizvođača s terena. Evo, hvala vam na vremenu, hvala svim udrugama, vidim neke predstavnike ovdje. Mi ćemo i dalje biti tu za vas, šta god je potrebno, i još jednom čestitke Istarskoj županiji na ovom lijepoj obljetnici. Hvala gospođi Hlevnjak Pastrovikio. Ovime smo, poštovane dame i gospodo, priveli kraju naš prvi današnji panel. Slijedi nam odmah drugi panel, pa bih ja zamolio njegove sudionike da nam se pridruže i zamijene mjesta s našim prvim panelistima, a sve vas ljubazno bih zamolio da aplauzom zahvalimo njegovim sudionicima, sudionicima prvog panela. Hvala lijepa. Gospodo, izvolite, udobno se smjestite, pa nastavljamo. Kao što smo već rekli u prvom panelu, predstavili su nam se mahom predstavnici institucija, javne uprave, udruga, dok će u drugome panelu sudjelovati ljudi nešto bliži samoj poljoprivrednoj proizvodnji. Od vinogradara, odnosno vinara i maslinara, preko povrtlara i uzgajivača goveda, do predstavnika velikog sustava jedne velike poljoprivredne tvrtke. I oni će svatko sa svojeg aspekta analizirati i komentirati temu današnjeg panela, a to je sjetit ćemo značaj poljoprivrede za razvoj Istarske županije. Pa bih ja ljubazno zamolio da nam se pridruže gospodin Dejan Matić, predsjednik ceha poljoprivrednika Obrtničke komore Istarske županije i vlasnik poljoprivrednog gospodarstva Ciburi Produkt iz Pazina. Izvolite. Gospodin Igor Merlić, direktor Azrija, Agencije za ruralni razvoj Istre, gospodin Aldo Štifanić, predsjednik Saveza uzgajivača istarskog goveda, gospodin Bruno Legović, član uprave Agrolagune DD Poreč, gospodin Edi Družetić, agronom, stručnjak za maslinarstvo i voditelj poljoprivredne proizvodnje u Agroproduktu d.o.o. Vodnjan, i gospodin Luka Rossi, predsjednik Vinistre, udruge vinogradara i vinara Istre. S nama je dakle gospodin Dejan Matić, predsjednik ceha poljoprivrednika Obrtničke komore Istarske županije. Gospodin Matić vlasnik je i poljoprivrednog gospodarstva Ciburi Produkt iz Pazina. Njegova obitelj posjeduje tvornicu za preradu i kiseljenje kupusa, te se već 40 godina bavi ovom djelatnošću. Na poljoprivrednim površinama od 30 hektara nalazi se proizvodnja svježeg kupusa, krumpira, luka, cikle, te ostalog sezonskog povrća. Značajna i uspješna dugogodišnja poljoprivredna aktivnost svakako daje kredibilitet gospodinu Matiću da ponešto kaže o proteklih 30 godina poljoprivrede u Istarskoj županiji, ali i današnjim, pa i budućim izazovima, odnosno prilikama i mogućnostima za istarskog poljoprivrednika. Izvolite. Poštovani uzvanici, evo, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti u svoje ime, a i u ime Obrtničke komore, gdje sam isto tako i predsjednik ceha poljodjelaca. Obrtnička komora djeluje, ona ima momentalno 9500 obrtnika koji su preko 7 udruženja
i od kojih proizlazi 9 cehova. A jedan od tih cehova je i ceh poljodjelaca koji se bavi poljoprivredom. On omogućuje poljoprivrednicima lakše poslovanje, dolazak lakši do zakonskih regulativa, a isto tako i uočava, rješava i prosljeđuje problematiku prema lokalnoj samoupravi, ministarstvu, županiji s kojom evo imamo jedan vrlo korektan odnos. U ovih 30 godina Istarska županija je postigla velike rezultate u poticanju poljoprivredne proizvodnje, posebice u sektorima vinarstva, maslinarstva, stočarstva, što i dokazuje visoko nagrađivana vina, ulja. Ali smatramo da imamo tu još prostora za napredak, posebice u proizvodnji povrća. Trebalo bi isto tako i olakšati lakše dolaženje do državnog poljoprivrednog zemljišta, okrupnjivati zemljište radi što lakše i učinkovitije proizvodnje. Mi proizvođači morali bismo se organizirati u neke proizvođačke organizacije, jer samo na taj način možemo planirati proizvodnju, educirati se, lakše dolaziti do europskih sredstava, a Istarska županija isto tako morala bi se pobrinuti za jedan specijalizirani otkupni centar koji bi proizvođačima na neki način zagarantira prodaju. Stoga, ja mislim, jedna tako učinkovita poljoprivredna proizvodnja sigurno bi mogla proizvesti, to sam sigurnošću mogu tvrditi jer i sam proizlazim, kako ste rekli, iz familije koja se bavi proizvodnjom od uvijek, preradom preko 40 godina, da jedna takva učinkovita poljoprivredna proizvodnja bi mogla proizvesti dovoljnu količinu hrane za naše i turističke potrebe. Obrtnička komora Istarske županije isto tako je suorganizator sajma Agroterra Istra i ovim putem mi se zahvali i Istarskoj županiji na velikoj potpori tom u organizaciji tog sajma, jer takve manifestacije moramo podržavati u budućnosti, jer to su isto tako jedinstvene prilike za naše proizvođače da dođu do modernih tehnologija, jer poljoprivreda sve više teži digitalizaciji, automatizaciji, nekoj modernoj mehanizaciji, jer samo na taj način možemo biti konkurentni, učinkoviti, lakše bismo nekako i te mlade privukli proizvodnji, a isto tako i puno lakše dolazili do radne snage, jer današnje vrijeme to je jedan veliki, veliki izazov. Čestitao bih na Istarskoj županiji 30 godina osnutka i u nadi da i u budućnosti da ćemo kvalitetno surađivati kao i do sada. Hvala. Hvala lijepa gospodinu Matiću. Gospodin Igor Merlić, direktor Agencije za ruralni razvoj Istarske županije, Azrija, čija se osnovna zadaća može definirati ukratko kao povezivanje javnog i privatnog sektora te razvoj ruralnog područja Istre uz operativnu podršku poljoprivrednicima u provođenju njihovih aktivnosti. Azrija je na tom putu proteklih godina posebno ulagao napore u valorizaciju i promociju istarskih poljoprivrednih proizvoda, povezivanje poljoprivrede sa sektorom turizma, ugostiteljstva i hoteljerstva, a vrlo je važna i uloga ove agencije u zaštiti istarskih autohtonih pasmina, od istarskog goveda do našega tovara. Gospodine Merlić, ovaj moj kratki uvod samo je telegrafski naznačio ulogu i značaj Azrije u poljoprivredi Istarske županije proteklih godina, no više o tome ipak bi voljeli čuti iz prve ruke od vas kao čelnog čovjeka agencije. Izvolite. Hvala ti, Kristjane, dobar dan, dobrodošli. Ukrom je uvod kompletan i sukus, cijeli sukus u biti firme je dao, ali dobro, evo. Dakle, evo, nedavno smo proslavili baš 20 godina, u 6. mjesecu ove godine Azrija. Znate da je to, dakle, tvrtka osnovana od strane županije sa ovim zadacima o kojima je Kristijan govorio. Evo, tu je i gospodin Prekaj koji je bio prvi direktor te tvrtke, ja ovdje srdečno pozdravljam, dakle, krenuo je sve tada. Danas je to tvrtka zaista koja, ja bih rekao, da daje nekakav ton istarskoj poljoprivredi u cjelini, posebno u dijelu stočarstva. Mi smo, dakle, danas zajedno sa našim kooperantima sa 600 istarskih goveda, o tome će kolega Štifanić govoriti kasnije, koja je bila, dakle, neću reći životno ugrožena, nego pasmina pred nestajanjem, danas došli na 2400 grla sa 350 magaraca. Te godine danas smo na 1000 magaraca,
sa 50 divljačkih koza, danas smo došli na 150 divljačkih koza, naravno to je još visoka zona ugroze, dakle stanje je alarmantno. Bilo je, još je, ja bih se usudio reći, ne želim dakle tu davati nikakav lažan optimizam, naša koza je i simbol Istre, ona se nalazi i na Grbovlju i zadatak je, ponavljam, naše generacije koje upravljaju ovim prostorom da spase istarsku kozu i zbog naše prošlosti ako hoćete, ali još više zbog naše budućnosti. Dakle, naše meso se danas plasira u preko 150 objekata, u Hrvatskoj ponajviše, naravno, ali u Sloveniji i Italiji. Proizvodimo negdje oko 50 tona mesa i 20 tona suhomesnatih proizvoda. Naravno, to je mali volumen, ali praktički smo ograničeni sa sirovinom koja je takva kakva je. Isto tako i mesa, magarce i ovce. Nekakvi planovi u bliskoj budućnosti su nam, dakle, u suradnji sa Agronomskim i Veterinarskim fakultetom pripremamo, dakle, urediti novu zgradu na Gortanom brijegu gdje bi pohranili 8000 sjemena bikova istarskog goveda i sva sjemena istarskih pasmina da bi u slučaju nekakvih katastrofa ili kataklizma mogli krenuti iz početka. Također 1200 uzoraka tkiva istarskih izvornih pasmina i 220 genotipiziranih uzoraka istarskih goveda i koza. Čim zatvorimo finansijsku konstrukciju i uspijemo se kandidirati neke projekte, krećemo sa time, očekujemo da će to, dakle, u narodnoj godini to biti. Evo, to je bio taj naš doprinos u stočarstvu u ovom dijelu. Moram istaknuti sjajnu suradnju sa Suigom, sa Savjenom uzgajivača, čiji je predsjednik ovdje, i sa svim ostalim kooperantima s kojima, dakle, radimo taj uzgojni program. Oni od nas dobivaju nekakvu garanciju otkupa po unaprijed određenoj cijeni, doduše mora se tu malo sam sebe ispraviti, došlo je do poremećaja na tržištu zbog ovih problema oko energenata i ovog cirkusa u Ukrajini, ali evo, do sada je stvarno bilo tako, bit će i dalje, tako da se oni mogu planirati nekakvu ekonomsku godinu i točno znati koliko, dakle, su nekakvi prihodi i troškovi. Danas je gastronomija drugi motiv dolaska u Istru, to je već statistika to pokazuje, i to je nama vrlo važno. Stoga smo i, dakle, pokrenuli cijeli ciklus, evo, već petu godinu edukacijsko-kuharskih radionica sa preko 210 radionica, sa 2365 polaznika i sa 42 mentora edukacijskih radionica koji, dakle, educiraju sve naše sektore u ugostiteljstvu i hotelijerstvu i kuhare i konobari i svi oni koji tome sudjeluju, dakle, da se njihova kuhinja bazira, dakle, naravno da ima taj moderni štih, ali na tradicionalnoj istarskoj gastronomiji. Evo, tu bi ja u suku svega toga bi bilo prilike to. Imam jedan apel za kraj, neka mi nitko krivo ne razumije. Apeliram, dakle, na općine, na gradove, na gradska vijeća, na općinska vijeća, na načelnike, na gradonačelnike, da ne ograničavaju razvoj poljoprivrede, posebno stočarstva, na uštrb turističkih kapaciteta i širenja smještenih jedinica. Jer, znate kako kažu, turizam je blagodat, ali je i prokletstvo. Naravno da naši ljudi od toga imaju koristi, da od toga svi skupa živimo, ali treba stati s time. Izgubimo li stočarstvo, izgubili smo sami sebe, izgubit ćemo svoj identitet. I nikad ga više nećemo vratiti. Dakle, mislim da je bilo dosta i da moramo s time prekinuti. Bez poljoprivrede, bez naše prošlosti, bez naše duše, nemamo ni budućnosti. Evo, neka tu bude moja poruka za kraj. Hvala vam lijepo što ste došli. Kristine, hvala i tebi. Hvala gospodinu Merliću. Kroz priču o Azriju čuli smo, provlači se i priča o zaštiti istarskih autotonih pasmina, posebno istarskoga goveda. Tu ćemo priču nastaviti s našim sljedećim sugovornikom. Gospodin Aldo Štifanić, uzgajivač istarskoga goveda, te osnivač i predsjednik Saveza uzgajivača istarskoga goveda već duže od 30 godina. Gospodine Štifanić, možete li nam vi, kao netko tko je u to od prvoga dana neposredno i aktivno uključen, reći nešto više o značaju Saveza uzgajivača istarskih goveda, ali i Azrija te Istarske županije, kao i drugih eventualno uključenih aktera u zaštitu istarskog goveda. Kako je ta priča krenula, kako se razvijala, što se sve dobroga kroz vrijeme napravilo, a gdje još ima prostora za napredak? Izvolite. Hvala i ovima koji su organizirali, pozvali me. Mi je velika čast, inače ja ću morati pričati o 35 godina, ne o 30.
ovoga i danas ću vam reći nešto ovoga što niste vjerojatno čuli, još niste čuli niko, nešto o istarskom govedu, kako je počelo. I molim novinare, još nakon 35 godina moram objašnjavati da li je to istarsko govedo ili podolac. Pa ću vam reći, kao što ima čovjek osobnu iskaznicu, tako ima i istarsko govedo osobnu iskaznicu. I ovoga ću vam reći kako je to počelo. Počelo je sa tom doktoratom. I sad ću vam pročitati samo kratko. Univerza v Ljubljani, veterinarski odjel biotehničke fakulteta, magistar Petar Lazar, diplomirani veterinar. Prevencije genov za krvne skupine pri jugoslavenskih govedih pasminah. Doktorska disertacija Ljubljana, april 1977. godine. Znači, to je osobna iskaznica kojom smo mi počeli spašavati istarsko govedo. I sad ću vam reći ovoga, jedan čovjek je nas je pokrenuo, Slavonac, inače u Rovinju, pri sigurno 40 godina prije je došao i je rekao, vi Istrijani, u jednom slobodnom razgovoru, vi Istrijani, kaže, imali ste jedno govedo, koje ja, kad sam bio, ih je bilo mnogo na njivama, sada ih više ne vidim. Kaže, vi ćete izgubiti jedno kulturno dobro, ako se ne poduzme neke mjere da se to spasi. I to je bila jedna inicijativa koju je on dao, i mi, ja, brat i još određeni ljudi, ali mi pogotovo smo dali veliki trud za pronalaženje 88. 9. za pronalaženje zadnjih primjeraka do otoka Krka, pa Slovenije, pa po Istri. I ovoga, da bi vidjeli da je to kraj. To smo vidjeli da je kraj. Ostalo je neki 200 grla. Od toga su sve stari ljudi, čak i neuženjeni, udovci i tako dalje. I ovoga, zadnje još da ih je poništilo je ovoga talijanske penzije. Kad su dobili talijanske penzije, onda su ovoga još to. Zadnje, još smo molili da zadnje primjerke nam ostupe, ali ovoga nije išlo, nešto išlo, nešto nije. Uglavnom, znači, da bimo 27.12.89. godine osnovali Savez uzgajivača istarskog goveda, počeli okupljati uzgajivače, stručnjake, ovoga, i napravili smo jedan program, znači, koji se zvao očuvanje istarskog goveda od izumiranja. Mogu reći da smo nailazili na jako velike probleme, probleme čak i u struki, čak i drugdje, jer, kažem, uvrijeđeno je bilo da je to istarski podolac, i profesor Caput iz Agronomskog fakulteta iz Zagreba je počeo, kad je vidio da mi nešto smo počeli raditi, je dovezao jedno stado goveda iz Fruške gore podolaca u Buzet i počeo je praviti program istarskog goveda. I mi smo temeljem te knjige ovoga, smo ga jednostavno medijski i sve, a inače suradnju s njime, mi smo lijepo navrali, čak ne on dao taj znak spermatozoica rogovima ovoga kojega i danas koristimo za savez, ali nije razumio šta radimo jer nije znao o tome ništa. Ali poslije naša suradnja išla vrlo dobro, on je te podolce morao odvesti u Križevce gdje se razvila to, tako da temeljem te knjige mi smo spasili još jednu pasminu, mi imamo tri autohtone pasmine goveda u Hrvatskoj, da ne bismo imali dvije, znači imamo tri, imamo istarsko govedo, slavonski podolac i bušo. I ovoga, nakon registracije Saveza, 93. mjesecu, ovoga, prva stvar što je bila sa u FAO, je knjiga tako izdaje FAO o svim tim vrstama i tako dalje, u toj knjizi je pisalo da je istarsko govedo porijeklo Srbija. To je prva stvar koju smo napravili da promijenimo da je istarsko govedo porijeklo Republika Hrvatska. I nažalost za suradnju s FAO smo se morali registrirati u Beogradu, u centru komitetu u Beogradu. Naša udruga je bila, znači, na hrvatskom nivou registrirana, u Zagrebu i na beogradskom, na jugoslavenskom. I tako da smo mogli sa tim parametrima ići prema FAO i tako dalje. Dobro, da ne dužim, ovoga problem je postao, vidio se problem, znači M uzgoj nam propada, M ovoga trebamo nešto napraviti jer ekonomske računice nema. Znači, ko to drži, nema ekonomsku računicu. Onda smo mi
Poslije ću reći zaslugu županija, sad ću samo reći jednu kronologiju na brzinu. Odmah smo internirali preko Sabora Republike Hrvatske, ovoga preko naših zastupnika iz Istre, gospodin Dino Debeljuh je odigrao veliku ulogu, Marino Golub i tako dalje, Jakovčić i svi koji su bili ono vrijeme uključeni u Sabor, ali pogotovo Dino je vodio s nama tu komunikaciju i on je vodio taj program, to je 94. Mi smo inicirali prvi zakon o potporama u Republici Hrvatskoj, naša udruga, i ovoga, i prvi amandman koji je u ono vrijeme iz HDZ-a i kako je bilo, prvi put je prošao i mi smo u ono vrijeme dobili 200.000 maraka za spas istarskog goveda kao dotaciju, ne mi savez, nego za, to je direktno išlo s gajivačima. Da bi ovoga 97. registrirali prvu uzgojnu organizaciju, jer smo morali i preregistrirati udrugu po novim propisima, prvi uzgojni program, da smo 97. otvorili prvi hrvatski genopark u Višnjanu u našem vlasništvu, ovoga, da smo 97. sa stočarskim selekcijskim centrom ono vrijeme i centrom za reprodukciju iz Križevaca smo isprali prve embrije na istarskom govedu i ovoga, sperma išla isto svojim putem preko vađenje i zamrzavanje. I tako da smo taj dio, evo to je sve to manje više upisano u toj monografiji, da smo, znači 99. izdali monografiju o istarskom govedu, 2000. smo počeli izložbu istarskog goveda u Višnjanu rasponih grla, onda smo 2008. Registrirali drugu uzgojnu organizaciju po novim propisima i tu je Agronski fakultet preko odjela za poljoprivredu Istarske županije, gospodin Ivanković je radio program. U ono vrijeme s Posavijom Marijanom smo bili, koji je išao u Ameriku, smo bili u kontaktima. Znači, naša suradnja se odmah svela, jer ja kažem, ja ne moram biti stručnjak za neko područje, ali ako koristim struku, znači mi smo koristili od Agronomskog, Veterinarskog fakulteta, Instituta Veterinarskog za krv, Stočarski selekcijski centar, poslije HPA, pa sad HAPIH, pa tako dalje, tako dalje. I ovoga, da bimo mi, znači, tu se sad pojavio Azari 2005. ovoga, i zahvaljujući njima i stručnim ljudima koji su u Azari, smo išli dalje sa programom. Nismo mi u ono vrijeme mogli razmišljati o mesu, 90. kad smo spašavali pasminu, objašnjavati o mesu. Ali hvala Bogu, evo, to je ekonomski došlo na vrijeme. Evo, kako ste čuli, zaštitu smo, prije dvije godine smo dobili zaštitu izvornosti na europskom nivou. Tako da mislim da smo mi jedan veliki, veliki dio napravili, svi zajedno, znači uvijek ja kažem svi zajedno, ali kažem, ta naša zasluga iz početaka je nemjerljiva, nemjerljiva. I ja ću vam samo reći, već kad uvijek volim reći Istargove, pa sam ja demantirao novinare ovo ono, kad su neki davali da je to Podolac. I onda sjećam se jedne prigode kad je došao jedan doktor iz Križevaca, iz škole tamo, i kaže, 94. kad je to se uklapalo u te zakone, i ovoga, kaže, Aldo, dobro, kako ćemo mi zvati to govedo? Kaže, Istarski Podolac, Istarsko govedo. Sam rekao, pa Istarsko govedo. Pa kaže, ja sam učio u školi da je to Podolac. Pa ja sam u školi učio da je Tito bio najbolji na svijetu, sad ga ne smije ni spomenuti. tako karikirano rečeno. Rekao, mijenjajmo ovoga i to. Evo, tako toliko, ja ne bi dužio, jer 35 godina je toga napravljeno puno, puno. Ne bi dužio, za malo dalje skup. Zahvaljujem, čestitam 30. godišnicu od osnivanja županije i želim ugledati dalje. I bi odmah poklonio tu monografiju gospodinu Pisanu za 30. godišnicu. Sad ga nema, će uzeti poslije za 30. godišnjicu, znači za rođendan. Hvala vam lijepa. Evo daje izjave vani medijima, pridružit će nam se kasnije. Hvala lijepa gospodinu Štifaniću. Svojevrsni forte istarske poljoprivrede, njezini su mali proizvođači, obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja se na tržištu nameću kvalitetom svojih proizvoda. No Istra se može pohvaliti i jednim velikim, niz godina uspješnim sustavom, jednom velikom poljoprivrednom tvrtkom koja je, u to nema sumnje, također ostavila snažan pečat u razvoju poljoprivrede na ovim prostorima. S nama je gospodin Bruno Legović, po struci agronom, inače dugogodišnji djelatnik i član uprave Agrolagune d.d. Poreč, zadužen za poljoprivrednu proizvodnju. Gospodin Legović bio je i predsjednik uprave ovoga društva, ali cijeli radni vijek organizira poljoprivrednu proizvodnju u velikim sustavima u Agrolaguni, koja je najveća poljoprivredna tvrtka u Istri.
Gospodine Legović, vama bih postavio jedno kratko pitanje na koje odgovor može biti poprilično iscrpan i opširan, a vi ste prava osoba da na to pitanje i odgovori. A ono glasi jednostavno. Agrolaguna, jučer, danas, sutra. Posebno u kontekstu utjecaja na poljoprivredu i poljoprivredni razvoj Istre. Izvolite. Hvala lijepa, pozdravljam svih u svoje ime, u ime Agrolagune. Pa evo, kao što već govorimo, 35 godina sam u Agrolaguni sa malim izlaskom, pa prema tome poznam tu problematiku jako dobro. Agrolaguna nekad bila je puno veća nego je danas, obrađivala je 3500 hektara, spominjemo zemljište, većinu tog zemljišta koje danas Agrolaguna ne obrađuje, ono je pretvoreno u šumu i šikaru, ako je šuma je dobra, ako je šikara je malo lošije. Imala je jaku kooperaciju, imala je 500 ljudi zaposlenih i to su bili neki gabariti. Pretvorbom 90. godina bili su problemi veliki u svim firmama, velikim, pogotovo u poljoprivredi. U Istri, pored Agroprodukta, jedino Agrolaguna koja je opstala. Srećom, mi smo 2004. Uspješno privatizirani od strane Agrokora i to je bila jedna, kasnije nije se baš pokazalo to najbolje rješenje, međutim, to je bio jedini način da se ta firma sačuva. Došlo je vrijeme velikih investicija, znači od 2004. do 2010. u Agrolagunu je uloženo 35 miliona eura, to su veliki novci, podignuto je 460 hektara vinograda, kompletna nova tehnologija u podrumu, izrađena nova uljara, napravljena nova sirana, znači to je bio taj zamah u proizvodnom segmentu i tu su se udalile konture te nove Agrolagune, znači vino, ulje i sir. Tri segmenta s kojima i danas idemo naprijed. U onom ranijem razdoblju bila paleta proizvodnje daleko šira od voćarstva, od ratarstva, od pekarska, mlinsko pekarska industrija, tako kooperaciju da ne spominjem. Međutim, evo, novi vlasnik je odlučio da će ta tri segmenta biti, mislim da je ta odluka bila dobra. Agrolaguna danas prošla je dosta tih svojih faza kritičnih, međutim, evo, danas je to jedna stabilna firma unutar sustava Fortenove i dalje smo na tom konceptu, ta tri naša glavna proizvoda, vino, ulje, sir. Agrolaguna obrađuje sada 638 hektara vinograda i najveći je posjednik vinograda u Hrvatskoj. Obrađujemo 230 hektara maslina i imamo tu siranu, znači proizvodnju sira, sa 1000 mliječnih ovaca. Evo, ove godine smo proizveli 110.000 litra mlijeka vlastite proizvodnje. Plan je da 150.000 litara, šta će nam biti neka naša potreba u narednim tim periodima. I to su neke glavne smjernice na kojima Agrolaguna radi. Želimo biti u tim segmentima proizvodnje, ako nismo najbolji, ali da budemo među prva tri najbolja i normalno da ostanemo najveći. Smatram da pored velikih ima mjesta i za mali. Ako ne bude velikih, vjerojatno će i mali biti u problemima. Dolaze nove vremena, dolaze izazovna vremena, dolaze vrlo teška vremena za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Govorimo te vremenske prilike ili neprilike, one su tu na vratima, njima se moramo prilagoditi i tu je stvarno jedan veliki izazov kako sačuvati tu proizvodnju da ona bude ekonomski dohodovna, prihvatljiva i da se na neki način i to zemljište koje mi danas obrađujemo, da se ono sačuva. Problem tih klimatskih prilika i eksploatacije zemljišta, eksploatacija je jedna ružna riječ koja poljoprivredi možda nije prigodna, međutim, dosta vremena se tako gledalo na to zemljište. To zemljište u ovim novim klimatskim prilikama, ako se ne pristupi na jedan drugi način, bit će vrlo teško organizirati proizvodnju. Znači, proizvodnja mora biti količinski prihvatljiva, ali mora biti kvaliteta. Bez kvalitete sirovine danas se ne može opstati na tržištu. Znači, kad govorimo o Agrolaguni, kvaliteta grođa, kvaliteta ploda maslina i kvaliteta mlijeka za proizvodnju. Prema tome, to je jedan sklop koji je vrlo kompleksan, vrlo zahtjevan. Evo, mi radimo na tome, evo sad smo do kraja mjeseca će biti završen projekt navodnjavanja maslina na površini od 106 hektara na Červaru. To je jedan vrlo zahtjevan projekt i sa tim projektom očekujemo da bi u narednim godinama stabilizirali maslinarsku proizvodnju. Mi godišnje proizvodimo oko 200 tona maslinovog ulje, to bi se trebalo stabilizirati u narednih, znači ta količina bi se trebalo povećavati, jer masline znamo da rastu svake godine, tako da bi to trebalo opstati. Što se tiče vinograda, tih 600
i 38 hektara, vjerojatno agroguni neće trebati tolike površine, ali treba biti jedna značajna površina i tu će isto slijediti. U petogodišnjem planu je planirano podizanje narednih 50 hektara vinograda, isto uz primjenu navodnjavanja, jer kao što je više puta spomenuto danas, intenzivna proizvodnja bez osigurati vodu u vremenu kad je potrebna će biti vrlo teška. A što se tiče tog proizvodnje sira, evo kao što sam rekao, sanirali smo stado, imamo sada 1000 muznih ovaca, vrlo kvalitetne, znači imamo pasminu Lakon i istarsku ovcu, evo sad smo zajedno sa županijom i sa Azrijem ćemo se uključiti u zaštitu istarske ovce, znači da se to matično stade, da se sačuva i da tu postignemo najbolja grla i da se to sačuva, i to je već, evo, daje rezultate, tako da smo, što se toga tiče, mislim, na dobrom putu. Evo, samo da spomenem, sad je bilo jedno natjecanje sira, od naših 9 uzoraka, 6 smo dobili zlatnih medalja, 2 brončane, prema tome to govori o ozbiljnosti i u smjeru kojem idemo. Znači, želimo biti, da budemo u vrhu, želimo biti odgovorni prema proizvodnji, odgovorni prema društvu, odgovorni prema sredini, prema okolini u kojoj živimo, prema lokalnoj zajednici gdje djelujemo. Znači, želimo maksimalno koristiti sve moguće resurse. Evo, sam skoro zaboravio, znači, sva naša primarna poljoprivredna proizvodnja je u organskoj proizvodnji, znači, kompletno nekadašnji sistem proizvodnje smo izbacili. Želimo izgrađivati mlade ljude, sad treba. Ja sam neki dan, smo imali jedan kolegi, pa sam rekao, povijest se ponavlja. Pred 40 godina kad sam ja počeo raditi su veliki sustavi stipendirali ljude, organizirali. Sad smo došli na to da čovjeka moramo izgrađivati. Znači, od primarne radne snage do menadžmenta treba ulagati u te ljude, treba osigurati kvalitetne uvjete i onda će sustav funkcionirati. E sad, da bi sve to bilo, ta proizvodnja mora osigurati te financije. I to je jedan ciklus koji je vrlo kompliciran, ali mislim da se ga može realizirati. Evo, ja se nadam, ja sam pred krajem radnog vijeka, nadam se da će da će se to nastaviti naprijed i da buduće generacije će nastaviti taj naš put. Hvala lijepa. I još jednom čestitam županiji na godišnjici. Čestitke na svim dosadašnjim rezultatima, puno uspjeha dalje, hvala gospodinu Legoviću. Spomenuo sam prije kako su jedna od pokreteških snaga istarske poljoprivrede njezini OPG-ovi, mali ili nešto veći uzgajivači i proizvođači, koji se na tržištu ne nameću količinama, već prvenstveno kvalitetom svojih proizvoda. A kada govorimo o kvaliteti i posebno kvalitetnom proizvodu u istarskoj poljoprivredi, onda bez zadrške i lažne skromnosti možemo govoriti o maslinarstvu i našem ekstra djevičanskom maslinovom ulju, u kojem je naša regija već 7 godina za redom dokazano najbolja na svijetu. Kaže to struka, kaže to maslinarska biblija Flo Soleil. Slažu se s time i vrhunski gurme znalci, potrošači, konzumenti, u to nema sumnje. No do te razine trebalo doći, od nekuda krenuti, a onda i uložiti puno truda, znanja i mnogih drugih resursa da bi se stiglo do onoga gdje su istarsko maslinarstvo i maslinovo ulje danas. Kako je tekao taj nimalo lagan razvojni put, kako je izgledalo proteklih 30 godina razvoja maslinarstva u Istarskoj županiji, pitamo gospodina Edija Družetića, poznatog istarskog agronoma i tehnologa, inače voditelja poljoprivredne proizvodnje u Agroproduktu d.o.o. Vodnjan, koji se već više od 40 godina profesionalno, ali je i vrlo predano i rekao bih strastveno bavi maslinarstvom. Izvolite. Da, nažalost, više od 30 godina, znači 40 godina mogu svjedočiti kretanjima koja su se dešavala. I kad pogledamo ono vrijeme kad sam ja počeo raditi, kako je bilo, kako se je radilo, kakvi su bili proizvodi i današnji proizvodi, to je kao dan i noć. Govoreći o maslinovom ulju, govoreći o uljarama, znači kapaciteti koji su onda bili, onda smo imali u Istri 3 uljare, znači na broj. Bilo je Vodnjan, bio je Tar i bilo je u Brtonigli. Upisi za preradu su bili, bio je državni praznik 29. novembar, 29. su bili upisi, otvarale su se uljare i ljudi su dolazili upisivati, znači i onda se je prerađivalo ovisno o rodu do tamo prvog, drugog, nekad i do trećeg mjeseca. Sad uljare zatvaramo za 29. novembar, znači krajem, eventualno ako je dobar rod, to ulazi u 12. mjesec.
Počeci, kad bi gledao kako se sve to kretalo, mislim, od kuda je interes za maslinovim uljem, sve je nekako zametak toga je bio, znači bila jedna studija koja je u svijetu bila objavljena od strane Amerike, koji su išli na to da ljudi jedu kvalitetno da bi onda manje trošili na liječenje. A maslinovo ulje je bilo određeno kao jedna vrlo kvalitetna namirnica i jedan istraživač, Ansel Case se zvao, i objavio tu Seven Country Study koja je bila uključena, znači 7 država u koje se projekt provodio, između ostalih gdje je bila i bivša država unutra uključena. I zaključak tog istraživanja je bio da maslinovo ulje u krajevima gdje se koristi, znači one populacije koje ga imaju u hrani, da su zdravije, da imaju manje srčanih tegoba, uglavnom da zdravije žive. I to je nekako bio početak i kad sam ja počeo raditi, nakon nekoliko godina je pokrenut projekt od strane FAO organizacije, znači Svjetska organizacija za hranu, koji se zvao Unapređenje maslinarstva Mediterana u trajanju od 10 godina. Znači to je bilo od 78. do 88. trajao. I on je produžen poslije na još 4 godine. U tom projektu bile su obuhvaćene velike firme, jedino one su bile kao postojeće, seljaci su bili tamo, oni su bili na neki način kao što su sad privatni favorizirani, nekad su oni bili druga klasa ljudi, oni su postojali, radili pomalo, međutim firme su tako da smo vezano uz taj projekt, ljudi koji su radili u firmama imali su prilike, znači ići na neka specijalizacija, usavršavanje, počeli su se poticati sadnja maslina, znači tu je bilo financirano od strane FAO-a, znači jeftino ili besplatno su firme neke dobivale sadnice, dolazili su stručnjaci, opremale su se uljare i to je nekako bio početak koji je završio, došlo su 90. godine, došla je postavljena Istarska županija koja je to prepoznala. Mislim, prepoznala je ta kretanja i poticala, znači idućih period pa do danas, ja se sjećam, tu su počeli su se osnivati udruge i sve, i županija, kolike su bile one radost ljudi, recimo kad bi mogli podignuti sadnice, dobiti sadnice sa trećinom, plaćanjem trećine, dobiti neki savjet od ljudi koji su već nešto naučili, koji su nešto znali. I počeli su se održavati izložbe, natjecanja, znači te izložbe su bile ne da bi čovjek dobio neku medalju, nešto. Tu su se ljudi sretali koji bi izmjenjivali iskustva, gledali gdje je pogriješio, zašto nije dobio neku nagradu, zašto je neki drugi dobio nagradu. U početku je, kad sam ja počeo raditi, klasa ekstra djevičanskog maslinovog ulja po zakonu bila je 2% slobodne masne kiseline, znači to je bila normala. Prva vinistra, kad smo bili, bio sam ja među tih 4 koji su bili panelisti na prvoj vinistri za maslinovo ulje, bilo je, jedva smo našli ulja koje smo mogli reći da je ekstra djevičansko. I na nekim ovim smotrama, znači u početku tu je bilo možda 15-20% ulja i to smo natezali da uđu u tu klasu. E sad, u zadnje vrijeme, znači sad na nekim smotrama nema ulja koje je loše, znači di smo to došli. Nekad je bilo možda na natjecima 20-30 uzoraka, sad imamo po stotine uzoraka i svi su dobri. A mislim da je to jedna stvar gdje se mi moramo nalaziti, gdje mi moramo ići, gdje idemo u stvari, jer sa masom proizvodnje na svjetskom tržištu nemamo što tražiti. Znači da prodajemo ulje po 2-3 eura ili koliko već su te cijene na veliko, znači to se ide na jednu prepoznatljivost, na kvalitetu. I mislim da smo tu dostigli jedan zavidni nivo, što nam i u svijetu danas priznaju. I da na tome moramo ustrajati. Evo, toliko. Hvala lijepa gospodinu Bržetiću. I kao što su istarsko maslinarstvo i proizvodnja maslinovog ulja prošli dug i zahtjevan put do svjetski priznate kvalitete, slična ili gotovo ista priča i s istarskim vinarima, odnosno vinogradarima.
Prvi val onoga što danas bez ustručavanja možemo nazvati etabliranom istarskom vinskom scenom krenuo je upravo prije 30 godina. Vinski pioniri tog vremena pokrenuli su vlak na koji su se s vremenom ukrcali i brojni drugi, udarivši tada temelje novoj istarskoj vinskoj sceni. Danas, 30 godina poslije, ta scena broji više od 100 vinarija i već nekoliko generacija vrlo uspješnih i etabliranih vinara, kao i oni koji tek dolaze, dokazuju se, rastu. Ta uspješna priča svoj uspjeh prvenstveno duguje tadašnjim vizionarima, vinarima, ali i podršci institucija poput Istarske županije, županijske turističke zajednice. Nemjerljiva je pritom uloga i krovne udruge vinogradara i vinara Istre, koja svoj naziv dijeli i s jednom od najvećih i najpoznatijih vinskih smotri u ovom dijelu Europe. Za sam kraj našeg današnjega druženja, dakle kao kakvu čašu muškata ili pjenušca za kraj, ostavili smo gospodina Luku Rosija, mladog i izuzetno uspješnog vinara od srpnja prošle godine i predsjednika Vinistre. Gospodine Rosi, predstavnik ste mlađe generacije istarskih vinara, dakle jednog novog uspješnog vala na toj našoj vinskoj sceni, no kao njezin istaknuti akter, kao član poznate dugogodišnje vinarske i vinogradarske obitelji, a posebno kao predsjednik Vinistre, zasigurno ste upoznati s tom pričom rasta i razvoja vinarstva i vinske scene u Istri u protekla tri desetljeća. Kako je ta priča tekla? Što se kroz to vrijeme važnoga događalo, kako je paralelno rasla vaša udruga, kako je ona doprinjela razvoju ove poljoprivredne grane u Istarskoj županiji? Pitanja je više, no vi ih naravno slobodno objedinite u jednu cjelinu. Izvolite. Evo, dobar dan svima i zahvaljujem se organizatorima na pozivu. Jako mi je drago i velika mi je čast danas kao predsjednik Vinistre da vam se mogu obratiti na jednu temu za koju vjerujem da je svima srcu draga. Prije svega se želim zahvaliti Istarskoj županiji koja je sve ove godine podržala istarske vinogradare, vinare i udrugu Vinistru, jer bez te podrške i bez da je županija stala uz nas, vjerojatno danas ne bi bila situacija kakva je. Da krenemo nekakvim redom, znači pred 30 godina, odnosno zadnjih 30 godina, vinarstvo u Istri doživjelo jednu pravu renesansu, jedan pravi preporod, jer kada pogledamo kakva je situacija bila 90-ih i kakva je sada, svi smo svjedoci da je tu poprilično velika razlika. Da samo kažem kako je Malvazija Istarska kao sorta u knjigama bila u stvari navođena kao sorta za, ajmo reći, srednju kvalitetu, kao sorta ne prevelikog potencijala. Tako da sami nekakav početak, preduvjeti stručni nisu bili nešto jako, jako zadovoljavajući, ali istarski vinari tada su bili svi mladići, odnosno mlade familije. Nakon bivšeg sistema gdje se nije moglo baš razvijati vinogradarstvo i vinarstvo u obiteljima kao što se može sada. Na početku je bilo i znanje dosta oskudno, jer jednostavno je bilo tako vrijeme. Kasnije, znači kako kada se uspostavila država Hrvatska, Republika Hrvatska, kada smo dobili priliku, tržišnu priliku natjecanja i razvijanja, na početku je u stvari, naravno, velika većina vinarija su generacijski se bavili vinom, ali uvijek je to bilo, kao što svi znamo, u nekakvim manjim obimima. Na samom početku istarski vinari su u stvari bili gonjeni entuzijazmom. To je bila ona prva sila koja ih je pokretala i nekakvo prva samopouzdanja su došla prvim medaljama koje su kolege vinari poput Kozlovića, Matoševića, Marija Narmana donijeli iz Zagreba kao sa svojim šampionskim medaljama. To je nekakva bila prva potvrda da u stvari u Istri se zaista može napraviti jako dobro vino. Zatim, kako smo se brzo razvijali, tu smo, hvala Bogu, i blizu Italije, zapada, odmah smo putovali, gledali kako se može razvijati taj biznis i vidjeli smo veliku potrebu za učenjem, za edukacijom i tu je jako pomogao, odnosno je odigrao, čak bi rekao, ključnu ulogu za istarsko vinarstvo, veleučilište u Rijeci, odnosno
smjer vinarstva u Poreču, iz kojeg su iznjedrile više generacija i vinara, a i vinara koji su po prvi put u svojoj familiji započeli sa svojim vinarijama. Zatim su istarski vinari se svake godine iz godine učili, napredovali, ulagali. Odlične su medalje dolazile u vinarije i sa vinistre i u zadnjih 10 godina vidimo da dolaze i sa glavnih, najvećih svjetskih natjecanja za naša vina, za naše malvazije, terane, muškate. I to impozantne medalje, zlatne, platinaste. I to je sve nekako istarskim vinarima bila velika potvrda i velika jednostavno izvor energije da idu dalje i da ulažu. Jer taj posao, kao i cijela poljoprivreda, nije lagan, ali može dati velike satisfakcije. Istarski vinari zadnjih 30 godina prošli su puno berbi i sami znamo da niti jedna godina nije ista. Vidimo i klimatske promjene koje se dešavaju su sve više naglašene, ali isto tako svi ti zadaci, svi ti izazovi su vinari pokazali da u stvari su ih samo ojačali. To recimo mogu spomenuti berbu 2010. koja je bila jako kišna i u stvari te 2010. kada smo imali izrazito lošu berbu za crna vina, istarski vinari su počeli masovnu proizvodnju roze vina i pjenušaca, za koje su danas, smo jako, jako poznati i po tom dijelu proizvodnje. Imali smo i sušne godine gdje smo vidjeli onda da hitno moramo se educirati i prilagoditi takvim godinama, kao što je rekao profesor, ne samo navodnjavati, nego to stručno i kontrolirano se brinuti o vodama, jer baš mislim da je Istra super primjer kako, ako imamo lijepe resurse, kvalitetne, uz puno znanja, uz puno inovacija, možemo u stvari jako dobro oplemeniti naš proizvod. Isto tako, svi smo svjedoci da evo, ovih dana je berba i to ste sigurno svi vidjeli da sve više ima mašina koje idu po vinogradima, tako da se možemo prisjetiti onih prvih podruma 90-ih kada u stvari u Istri u velikoj većini u podrumima su bili prisutne bačve od vetrorezine, niti ne od inoksa. Tako da smo mi jako naglo i brzo morali napredovati da dođemo iz onakvih podruma gdje nije bilo ni hlađanja, gdje nije bilo ni inoksa, da dođemo na podrume koje su izgrađeni i koji se danas grade, da dođemo na vinogradarstvo koje zahtijeva puno manji broj ljudi nego prije, ali zahtijeva puno stručnih ljudi i definitivno mislimo da ako pogledamo i vinogradarstvo, ako pogledamo same podrume, tehnologiju i naravno medalje koje to potvrđuju za kvalitetu naših vina, vidimo da smo definitivno najmoderniju tehnologiju u svijetu uspjeli aplicirati kod nas, nabaviti. Vidimo da smo uspjeli, i to najviše kažem, to je bio veliki poticaj i veleučilište u Rijeci i smjer vinarstva u Poreču, da su se mladi išli educirati, da su putovali, da su vidjeli i da su odradili berbe u drugim dijelovima svijeta, Francuske, ne znam, Amerike, Kalifornije, Australije, Novog Zelanda, i u stvari donijeli smo veliko znanje koje se danas implementira i kao što je rekla prije kolegica, da mladi imaju važnu riječ u svojim obiteljskim gospodarstvima, odnosno svojim vinarijama. I to je nekako, vidi se veliki, veliki napredak u tom smjeru i mislim da smo zaista što se tiče znanja i opreme na samom svjetskom vrhu. Pored toga, sve ove godine se razvijala i udruga Vinistra. Ove godine isto bi slavila kao manifestacija 30 godina, ali zbog pandemije smo morali preskočiti jednu godinu, tako da to će biti sljedeće. Evo, udruga Vinistra, kao i većina udruga, ali da tako kažem, u Hrvatskoj možda je najbolji i najsvjetliji primjer u poljoprivredi oko udruživanja poljoprivrednika. I to možda, ako mogu čak i možda i osobni nekakav komentar dat, to je najviše, jer
udruga Vinistra radi manifestaciju koja se zove Vinistra. I kako su svi mladi tada, mladići, a sada već etablirana vinska imena, počinjali, manifestacija Vinistra je u stvari okupila nas jednom godišnje, tada je bilo na početku više vinara nego posjetitelja, ali to je bio možda jedan ključni moment gdje se razvila možda neka emocija između svih vinara, gdje su mogli komunicirati, gdje su mogli raspravljati, svi su bili malo i prestrašeni, mogli su se konzultirati i izložiti možda svoje probleme, pa su vidjeli da nisu sami u tome. I to je, evo, stvarno se nekako razvila ta nekakva emocija, empatija, povezanost između vinara, za koje mora naglasiti da u Hrvatskoj nemamo takvih primjera. Vinistra se ove godine, prva, na primjer, je zaposlila još 2003. tajnika, znači profesionalca u udrugu, koji je u tom momentu bio veliki iskorak. Zatim smo već tamo 2009. otvorili vidike i umjesto samocjenjivanja vina i maslinovih ulja smo raširili na svijet Malvazija, znači da mogu Malvazije cijelog svijeta se slati kod nas na ocjenjivanje, tako mi smo isto tu dobili veliku prepoznatljivost kao Istra i kao udruga. Zatim naglasio bi isto tako možda ključni trenutak, jer smo vidjeli zadnjih recimo 2010. pa nadalje da smo počeli nekako na mjestu da moramo napraviti nekakav iskorak. A to nismo imali u Hrvatskoj primjer kako se to moglo napraviti. I onda se desio jedan ključan moment gdje smo išli raditi strategiju razvoja vinarstva u Istri. I isto tako i na tome se jako zahvaljujem Istarskoj županiji koja je stala i u tom slučaju uz nas. Tako da smo 2018. Izglasali dokument, strategiju vinarstva, i to je dokument osnova budućeg razvoja i poluga isto tako za profesionalizaciju udruge. Tako da smo mi, evo, jedna od prvih udruga što se tiče vinarstva, da smo potpuno se profesionalizirali, da smo zaposlili direktora, da smo zaposlili menadžere i tako dalje, osoblje. I to je bio sada sljedeći moment, znači da nije Vinistra samo udruga i udruživanje, već da je Vinistra veliki pokretač marketinških aktivnosti. Kao što sam spomenuo, da nas je Vinistra nekako vinare ujedinila. Isto tako moram možda, mislim da je jako važno da spomenem kao isto jedan možda jako važni ključ uspjeha tog biznisa u Istri, a to je sinergija vinara, vinogradara, Vinistre, politike, županije, znanosti, instituta i turizma, kao svi zajedno da smo imali isti fokus, isti cilj, u istom smjeru gledali i jednostavno svi zajedno kanalizirali tu energiju kako bismo dobili danas proizvod koji imamo. A to je prepoznatljivost ne samo lokalno, već regionalno i svjetski. Upravo na tom smo isto tako radili, tako da evo, ove godine smo kao udruga i kao regija Istra prvi put samostalno izlagali na najvećem sajmu vina na svijetu u Düsseldorfu, gdje smo imali svoj štand, gdje pored nas su izlagale cijele države ili puno jači igrači. Tako da nam je bilo velika čast u stvari se prezentirati i tamo smo dobili veliko i poštovanje, ali su nas isto tako doživjeli vrlo ozbiljno. Zatim smo prvi put ove godine ugostili, bili domaćini jednog od dva najveća ocjenjivanja vina na svijetu, i to je prvi put da se u stvari ne za Hrvatsku, nego za ovaj dio Europe dogodi tako važan i veliki event gdje smo donijeli 300-tinjak novinara i enologa iz cijelog svijeta koji su odmah počeli, naravno sad preko tih društvenih mreža i tako dalje, u momentu reklamirati našu Istru, i to je, imamo mi u udrugi već nekakve analize o vrijednosti tog PR-a i tako dalje, koji je ogroman. Tako da, to je isto velika stvar, i isto tako, prošli mjesec, znači za mjesec kolovoz, uspjeli smo uspostaviti nekakav kontakt sa Dekanterom, to je najveći tiražni magazin za vino u svijetu.
Uspjeli smo uspostaviti nekakav kontakt i izlobirati da u stvari za mjesec kolovoz prvi puta Istra, odnosno tekst je za cijelu Hrvatsku, ali fokus je na Istru jer je Vinistra pokretač tog velikog suplementa od 14 stranica, da se govori toliko opsežno o nama, di su stručnjaci i baš iz dekantera ocijenili naša vina, kompletni rezimirali naš terovar, našu zemlju, naše potencijale i tako dalje. Tako da sve to zadnjih 30 godina koliko se je radilo, možda u nekim momentima se nije tako činilo, ali kad pogledamo danas, ono, iz dana u dan se ne vidi napredak, ali kad pogledamo nazad 30 godina, mi smo jako, jako zadovoljni. I sada da zaključim, ovaj veliki fokus, puno energije smo odlučili sada trošiti u sljedeće generacije, u mlade, koje, jer kako su i prije govornici rekli, da jednostavno toliko brzo napredujemo da neke puta ne stignemo ni pratiti, ali vjerujemo da sljedeće generacije, mladi ljudi, da će to uspjeti popratiti i uz njih siguran sam da će sljedećih 30 godina biti još uspješniji. Evo, hvala vam svima. Zahvaljujemo gospodinu Rosiju, zahvaljujemo još jednom svim našim sugovornicima, sudionicima obaju panela, zahvalit ćemo i našim domaćinima iz grada Vodnjana, kao i organizatorima iz resornog upravnog odjela Istarske županije. Zahvalit ćemo na pažnji i svima vama koji ste bili danas ovdje s nama u Vodnjanu, kao i cijenjenim gledateljima koji su ovaj panel mogli pratiti u prijenosu uživo na internetskom portalu Pulske TV Nove. Inače, integralnu snimku skupa možete pogledati na programu TV Nove večeras od 21 sat. A prije samoga kraja zamolio bih gospodina pročelnika Pincana, koji nam se u međuvremenu vratio nakon izjava za medije, da preuzme knjigu. Gospodine Štifanić, najavili ste i obećali knjigu, pa evo, gospodin Pincan je ovdje, prilika da mu je i uručite pred svjedocima i publikom. Možeš povidati besede? Evo, ja ću se samo zahvaliti gospodinu Štifaniću, osnivaču i predsjedniku udruge Saveza uzgajivača istarskog goveda više od 30 godina, na svom radu koji naši uzgajivači svakodnevno ulažu u zaštitu istarskog goveda, i njemu osobno i udruzi na svemu što su do sada učinili i naše istarsko govedo promoviraju u cijelom svijetu. Hvala lijepa. A sada vas, poštovani dragi gosti, u ime domaćina i organizatora pozivamo da nam se pridružite u obilasku obližnjeg Eko muzeja Istrijan Dedinjan, u kojem smo za vas priredili i malu degustaciju lokalnih vina i maslinovih ulja. Probat ćemo zajedno pjenušac Babos, istoimene vodnjanske vinarije obitelji Giacometti Moscarda, te desertno vino Vin de Rosa, vrstu prošeka kojeg vodnjanci zovu Pasito, jel tako, gradonačelić? Upravo je priča oko ovog vina jedan od ilustrativnih pokazatelja modusa operandi i sinergije djelovanja o kojoj smo danas ponešto čuli. Naime, Vodnjanska poljoprivredna udruga Agroturist 2005. godine inicirala je program revitalizacije, zaštite proizvodnje i imena Vin de Rosa. Financijsku podršku pružio je grad Vodnjan Dinjano, a u realizaciju projekta uključio se i Porečki institut za poljoprivredu i turizam. U očuvanje i promociju ovog autentičnog vodnjanskog proizvoda aktivno se uključio i Eko muzej Istrijan Dedinjan, kojeg ćemo upravo posjetiti. Uz ovu pozitivnu priču zahvalit ćemo vam se na pažnji i sudjelovanju. Svima želimo ugodan nastavak druženja. Buon proseguimento della giornata a tutti. Hvala lijepa, grazie.